Drage gledateljice i gledatelji, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma Podcast. Moj današnji gost pridružuje mi se online, a on je Anđelko Katinić, voditelj škole osobnog razvoja i rekonektivnog iscjeljivanja Ananda, organizator radionica svjesnog disanja i retritova povlačenja u tišinu i veliki zaljubljenik života u prirodi. Pa krenimo! Anđelko, dobrodošao u Atma Podcast. Hvala, hvala Ines. Drago mi je da si me pozvala i evo nadam se da ću kroz ovaj naš razgovor svojim nekim iskustvom nekome donijeti nešto što mu je u ovom trenutku potrebno. Ja sam sigurna da hoćeš, jer ja se baš ono totalno radujem ovom podcastu zato što si ti jedan od naših redovnih kolumnista na portalu Atma. Tvoji tekstovi su uvijek jako čitani. Mahom su to tekstovi o duhovnosti, o društvu i evo večeras ćemo imati priliku i pojavom i glasom vidjeti te i čuti ono što imaš podijeliti s nama. A ja bi započela sa pitanjem o tvom životu. Ja tebe znam već dugo vremena, dugo godina i pričao si mi da si imao vrlo, vrlo turbulentnu, izazovnu prošlost koja te dovela do ovoga što si sad. Pa ako možeš s našim gledateljima podijeliti kako si ti prošao kroz svoju takozvanu crnu noć, tamnu noć duše, što se sve događalo u tvom životu, u mladosti, kakve uvide si doživio, do kakvih promjena te to dovelo? Pa vidi, ono, moje djetinjstvo je počelo sasvim normalno, kao i kao svakom djetetu. Do rata sam živio na normalan život i onda dođe taj rat i dogodi se mnoge stresne situacije koje kao dijete ne možemo razumjeti, potisnemo ih normalno duboko unutar sebe i onda dođe taj pubertet gdje to krene izlaziti na površinu kroz, na razne načine, jeli. Tada se nisam znao nositi sa svime time i onda sam ušao u tu neku ovisnost, jeli, znači tu sam našao nekakav izlaz, jeli. Kada bih uzeo određenu supstancu ili nešto, mogao sam da nadiđem sve te svoje strahove, sve te svoje sumnje u samoga sebe i sve ono što me je pritiskalo, jeli. I mogao sam biti jednak sa drugima, recimo to tako. Jeli. I tako sam ušao u taj nekakav svijet, jeli, droge i tu sam se zadržao 7 godina. Došlo je do te mjere da sam, kad sam imao 21 godinu, umalo preminuo. I tu je zapravo počelo moje neko, moj novi život, zapravo moj pravi život. Jeli. Iskustvo koje sam doživio, da ga osobno nisam doživio, da sam ostao ono što sam bio, ja bi teško vjerovao da mi neko to, da mi neko to sada govori, jeli, tako neko svjedočanstvo. Ali evo mogu u par crtica pokušati to približiti, jer je inače to preopširno. Dakle, bilo je ljeto 2007. godine kada sam malo prešao granicu sa svime time, jeli, 3 dana nespavanja, mlada glava, luda usijana i bio sam kod kuće i počelo se događati nešto čudno unutar mene. Počeo sam čuti nekakve glasove koji su zazivali moje ime, govorili da znaju što čemu razmišljam, što skrivam od sebe i od drugih, jeli. I to je rezultiralo time da sam nakon te noći završio u bolnici, doživio to iskustvo blisko smrti, ali i doživio jedan kontakt, zapravo 2 kontakta mogu reći, koji su u potpunosti promijenili moj život. Prvi kontakt je bio taj dok sam još bio kod kuće, kada sam vidio to biće koje me zapravo cijelu noć promatralo, izvalo i opominjalo, jeli? Kada sam ga vidio i njegov taj izgled i sve to što sam vidio je u potpunosti me šokiralo, ja to nisam mogao prihvatiti, sam sebi sam govorio to nije istina, međutim koliko sam se ja trudio da to zapravo nekako ono, kako kažem to, ne priznam samom sebi, to je iskustvo bilo stvarno, jel? I ono me to dalo do znanja. Rezultat toga je bio taj da sam nakon toga s prvog susreda, da sam bio to biće koje je zadao kao nekakav alien, koji je bio na mom tavanu, završio u bolnici, jel? Jer sam bio uvjeren da umirem. Imao sam 21 godinu, ja sam visok 1,90 m, imao sam svega 50 kg, dakle doslovno ja hodajući mrtvac, da, i
jednostavno došla mi ta misao, aha, pa šta drugo očekivati, pogledaj šta radi zadnjih 7 godina, pogledaj dok si se doveo, doslovno ono, zombi, i duboko uvjerenje da je zapravo to smrt došla po mene i potaknula zapravo proces umiranja, jel? Jer znaš ono, kad nešto stvarno vjeruješ cijelim svojim bićem, svakom svojim ćelijom, svakom svojim stanicom, to se krene brzo manifestirati. I tako je krenuo taj proces umiranja u kojem sam zapravo, umjesto da me uhvatio strah za mene ili neka panika, ja sam počeo razmišljati o drugima, u mojoj obitelji, a naročito o mojoj mami, majci, jel? Jer nekoliko godina prije toga je preminuo moj otac i znao sam ako bi ja sad lako završio na ovakav način da me nađe, nije bila kod kuće da me nađe u ovakvom stanju, jer je mrtvog ona ili bilo tko iz moje obitelji, to bio jedan preveliki šok za sve njih i jednostavno ne želim to da im priuštim. Jel? I s tom nekom namjerom, ne za sebe, nego za moju obitelj, ja sam počeo da molim. Jel? Nisam nikad dotad bio nekakav vjernik, ono, odrastao sam u kršćanskoj obitelji, znao sam za Isusa i išao sam na vjeronauk kao dijete, ne znam ja sve to, i bio mi onako prirastao u srcu, ali zapravo sam se maknuo od njega kroz tih 7 godina, jel? Do te mjere da sam imao burne, ono, buran odnos sa njime, jel? Ali sam ga počeo u tom trenutku zazivati, iz mojih usta je počelo izlaziti, zapravo iz mog cijelog tijela sam počeo govoriti: Kriste, smiluj se, Gospodine, smiluj se. Toliko moćno nekako, toliko predano da jednostavno u jednom trenutku ispred mene se pojavila svjetlost, jeli, koja je bila u obliku križa, i dok sam čekao hitnu pomoć, ta svjetlost je bila ispred mene i dok gleda u nju, meni je bilo dobro. Kada je došla hitna pomoć, oni su me, ja više nisam htio ići da idem u bolnicu, mi je bilo dobro dok ja gledam u to svjetlo, ja sam njima govorio: ne, ne, ne treba, ja sam dobro, evo, Isus je tu, jeli, ono, scena kao iz egzorcizma, dok sam se molio tako, sav podaran, Da. sam podarao svoja prsa, jeli, od panike i sve. Uglavnom stavili su me u ta kola hitne pomoći, vozili su me prema bolnici i u jednom trenutku sam čuo glas unutar sebe koji mi je rekao: zatvorio svoje oči i ne otvara ih dok ti ja to ne kažem. I kad sam to napravio, osjetio sam jaku svjetlost koja je zapravo kao da izlazila iz mene, a ja to nisam smio vidjeti. Jer mi je rečeno: ne otvara ih svoje oči dok ja ne kažem. I to je trajalo po mom meni, tada to trajalo 15-20 sekundi. Međutim, kada mi je rečeno: sada možeš otvoriti svoje oči, ja sam već bio u bolnici, prošlo je nekih 7-8 sati, jeli, bilo već kasno na večer. I tu kreće zapravo moj razgovor. Kad sam se probudio u bolnici, to jest kada sam otvorio oči, čuo sam glas koji zove moje ime i govorio mi: pogledaj, pogledaj, pogledaj u mene. I dolazio iz desnog, sa desne strane, i pogledao sam u kut bolničke sobe i vidio sam stijenu koja stoji. I pitao sam: da li si to ti, misliš na Boga, na Isusa, jer on to mi je bilo najbliže. On mi je bio najbliži kao nešto što sam ja smatrao Bogom. Odgovor je bio kratko da. Drugo pitanje je bilo: što je to što sam vidio na tavanu? Rekao mi je Sveti Filip, meni to nije imalo tad nikakvog značenja. Međutim, danas se moj sin zove Filip, upravo po njemu, po tom iskustvu. I nakon nedugo nakon toga sam upoznao moju današnju suprugu, kojoj sam ispričao svoju priču, i ona mi je donijela, nakon par dana mi je donijela ovako jedan papir o Svetom Filipu, jeli, je bilo ispisano o njegovom životu i nešto iz ne znam kojeg razloga. Kad je ona napisala Sveti Filip na internetu, je došlo od Svetog Filipa Nerija. I kada sam čitao, vidio sam da je rođen 21.7.1500 neke, ja sam rođen 21.7.1986. Wow. Dakle, na isti dan smo rođeni, da je zaštitnik mladih koji su skrenuli sa puta, da je hodao u svojoj misiji, da je hodao, jeli, po Rimu, recimo, i da je skupljao mlade koji su skrenuli sa puta. A sve to se dogodilo 24.8., zapravo ja sam izašao iz bolnice 24.8., to je dan Svetog Bartola. Kada sam bio dijete, ja sam rođen za vrijeme Černobila, imao sam nekakve ožiljke i kraste po sebi, i doktori su rekli mojoj majci da vjerovatno je to od radijacije, da neću vjerojatno dugo živjeti. Onda me ona zavjetovala Svetom Bartolu, jer Sveti Bartol zaštiti tih nekih kožnih oboljenja. I to se sve dogodilo na Svetog Bartola, je li? Dakle, onako simbolično Sveti Filip koji sam vidio tamo, Neverovatno, wow. rođen 21.7., dan moga oslobođenja, ili mog novorođenja, je zapravo 24.8. na Svetog Bartola koji sam savjetovan. I tu je to krenulo zapravo, je li? Izašao sam s te ovisnosti totalno kao nova osoba, jer to iskustvo koje sam rekao, u par crtica sam opisao, je pre, pre
nešto, jel, o tom se može napraviti još dvije, tri emisije kada bolje u detalje. Jeste ti znači nakon toga u bolnici išao na neko liječenje ili nešto, na neku Ne, ja sam rehabilitaciju? izašao, ništa, ništa i ne, ja sam izašao totalno nova osoba iz te bolnice, jel, totalno izliječen, bez ine pomisli da se vratim u taj svijet, bez nikakve potrebe, jel, da uzmem bilo što drugo. Moj pogled na život je bio nešto sasvim, sasvim novo. Ja sam prvi put zapravo u životu bio živ tada i vidio ljude i vidio prirodu oko sebe. I taj intenzivni period nakon toga koji je trajao nekih 4 tjedna, recimo mjesec dana, gdje sam bio apsolutno povezan sa svima oko mene, osjećao sam biljke, drveće, vjetar, sve kao dio sebe, kao nešto što je nerazdvojno i tu jednu ljepotu koju sam svjedočio preko dana, ali s druge strane po noći sam vidio i onu drugu stranu, jel? Gdje sam nakon još mjesec dana poslije tog mog iskustva čuo kako neko diše u mojoj sobi, kako neko diše pored mene, ja ga ne vidim. Gdje bi recimo prolazio kroz selo, jel, i ono, ugasi se jedna lampa iznad mene po mraku, pa ona mislim slučajnost, pa se ugasi druga lampa, jel, pa se ugasi treća lampa ispred mene. Da, Pa možda onda su nekakvi kako prolazim kroz... negativni entiteti bili nakačeni na tebe u tom periodu. Ono, to se zna dogoditi s ljudima koji imaju U svakom ovisnosti. slučaju, Da. da, u svakom slučaju, je li, i ja sam bio otvoren za to, način na koji sam ušao u to, je zapravo, kako kažem to, ja nisam bio mentalno spreman za to, recimo to tako, je li. Jer ono što sam ja doživio je me u potpunosti promijenilo, ali kada sam izašao iz bolnice i kada sam pokušao da shvatim što se zapravo događa, ja nisam imao nikakvih odgovora, nisam imao koga da pitam. I prvo što sam učinio je otišao sam u crkvu, misleći da tamo ću naći odgovore, ne znam, svećenika, ljudi koji idu u crkvu, ne znam ni ja što. I onda od jednog onoga uličnog narkomana, jeli, kojeg su svi gledali samo ono koliko će ovaj još živjeti, bilo je ono pitanje, upitnik nadamnom, jeli, sam postao neko koji je ono, u crkvi, na sve 3 mjeseca, svaki dan u crkvi, jeli, ono, ujutru, popodne i navečer. Pokušao sam da shvatim, jeli, da se povežem, da pronađem tog Isusa u toj crkvi, jeli, gdje su mi rekli da je to njegovo tijelo, da je on tu, da je on živ u sakramentu. Ja sam ga pokušao doživjeti kroz te sakramente, kroz te mise, na način kako sam ga doživio tu večer u bolnici, jeli, smo mi zapravo imali jednu komunikaciju kroz cijelu noć. I nisam našao, zadržao sam se 2 ili 3 godine, tako negdje otprilike u crkvi, pročitao Bibliju uzduž i poprijeko, pokušao da shvatim zapravo, jeli, da pronađem to što tražim unutar toga i vidio sam da tu ne mogu pronaći. U isto vrijeme taj kontakt, zapravo taj unutrašnji razgovor s njime je ostao prisutan, kao što je prisutan zapravo svakom čovjeku, samo ovisno o tome koliko smo mi otvoreni za to i koliko smo mi usmjereni prema toj energiji. Da li je to Krist, da li je to Šiva, da li je to Krišna, da li je to Buda, to je, nema veze. I s njegove strane sam dobivao vizije, misli, upute, učenja, je li, zapravo, koji mi je govorio nemoj me tu tražiti, koji mi davao primjer, jer recimo jedan primjer, dok sam sjedio u crkvi, samo sam u Slavonskom Brodu, bila je grupa bakica, je li, koje su molile krunicu ispred kipa Svete Marije i u jednom trenutku ja sam njega čuo, osjetio i čuo i rekao mi, samo sam čuo kako je rekao, pogledaj, pogledaj, ja ne želim ovako da me tražiš. I onda sam pogledao u te bakice, vidio sam jedan ogroman teret. Ja ne mogu to opisati. Dakle, on izražaj lica, ta neka skrušenost, ta nekakvo samookrivljavanje, je li, gdje ljudi sebe krive pred Bogom za nešto. Jasno mi je samo dao do znanja, ja ne želim da me tako tražiš. Je li. I to je zapravo, to je bio nekakav taj trenutak kada sam ja počeo da polako izlazim iz te dogme i da tražim odgovore, da pokušam naći odgovore negdje drugdje, a nisam mogao da ih nađem. I evo zato sam zahvalan zapravo i vama, jer vi ste, je li, portal Atma, koje, ja sam vas počeo pratiti dok ste još bili ono nekim svojim možda počecima, mislim Da, da ono 2012. da smo ste jedno krenuli, da. dakle tu sam vas počeo pratiti i zapravo ste mi pomogli na jedan veliki način, je li, jer ono je naročito u vašoj rubrici Vede, vedski tekstovi koji sam najviše zapravo jednom sam to i čitao. Sam pronalazio tekstove iz Bhagavad Gita, iz, ne znam ja, Mahabharata, ne znam ja, iz određenih, je li, Šrimad vedskih tekstova. Bhagavatam, da. E, to da.
I ono što bih tamo čitao je bilo autentično onome što sam usluškivao slušajući jeli, svoj razgovor unutrašnji sa Kristom. Jeli, autentično. Čak i puno, puno dublje je ono bilo unutar mene. Jeli, imao sam odlučeno, ne odlučeno, nego je došla nekakva spoznaja meni da, ok, ne moraš čitati. Možeš jednostavno krenuti, možeš vjerovati tome glasu unutar sebe. I možeš postaviti bilo koje pitanje i dobit ćeš odgovor. Jeli. Što nije lako. Nalazim se u trenucima kada to ide jednostavno, ali uglavnom to nije lako zbog mnogih stvari koje ćemo se dotaknuti još je li ovdje. Ali evo, ono, to je prilike taj nekakav moj početak i ta moja ovisnost, ne bi htio odlaziti neke previše nekih detalja jer ono, možemo se izgubiti u toj priči. Ono što je zapravo ono što bi ja htio da završim ovo pitanje reći je to da svaka ovisnost, mi smo svi ovisni na neki način o nečemu, je li? Da. Ne postoji čovjek, možda postoji njih nekoliko koji su potpunosti, je li, izašli iz svega toga, ali manje više svi su mi ovisni i ako želimo zapravo da dosegnemo nešto o čemu vi govorite, pišete na svome, je li, prenosite kroz svoj portal, o čemu ja govorim, o čemu govore mnogi ljudi i pišu se knjige unutar takozvane duhovnosti, ako želimo zapravo da dosegnemo to o čemu mi pričamo i filozofiramo, ne znam ni ja što, prva i osnovna stvar je to da vidimo o čemu smo ovisni, o čemu mi to ovisimo. Jer onaj koji je predan Bogu, ili onaj koji misli da je predan Bogu, ili onaj koji teži da se preda Bogu, ne može biti ovisan o ičemu. Jednostavno, ovisnost je jedna, recimo to tako, slabost, koja kada malo bolje promotrimo, kogod mi misli da mi vjerujemo bo u Bogu ili Bogu ili u Boga, ako imamo neku ovisnost koja nam je potrebna, da se držimo, održavamo na, u ovom društvu, u ovom okruženju u kojem živimo, to znači da mi nemamo povjerenja u Boga dovoljno, da Točno. nam je potrebno nešto drugo. I Tražimo to je utočište, upravo, tražimo utočište u nečem drugom, u nekoj supstanci, a ne u Bogu. upravo to, da. I to može biti nekakva droga, to može biti odnos sa nekim ili Da. nekom, sa mužom ili sa prijateljem ili sa ne znam ja kime. To može biti bilo šta, jeli. Može biti vezano za dijete, može biti vezano za, najčešće danas vezano za svoju osobnost ili Tako je, samovažnost. slavu, ugled, Pogotovo moć, seks, hranu, digitalne medije, ne znam, svašta ima. Shopping upravo to, da. Upravo to, da. holičari. Nema šta nema. Upravo to. A najopasnije je zapravo to u ovome što evo mi pokušamo raditi, taj takozvani, ne znam, duhovni egoizam ili kako ga već zovu, Da, da, ili. da. Vidite mene kako Kada se sam tu duhovno uhvatimo, napredan. to je jako to. sam svet, svet sam. To je to, da. I tu, ako se tu uhvatimo, to jest ako se izgubimo u tome, ili, i ako se zapravo izgubimo u toj samovažnosti, veoma teško se tome, ili, oduprijeti. Jer to govorim iz svoga iskustva, jer ono što je zapravo nažalost činjenica, svi moramo proći kroz to. Kogod se počne jeli, na ovaj način, ne bavi s time, nego kogod počne preispitivati sebe, upade u tu klopku jeli, samovažnosti. Jeli, jer vidiš da si drugačiji od drugih. I onda je tvoj ego, što god to je, ti kaže da si zato bolji, jeli, jer ti imaš bolje navike. Bolje si posložio svoj život nego ljudi koji te okružuju. I samim time, zapravo na dubljoj razini toga, ili kako već da ga nazovemo, mi dajemo sebi na važnosti. To je dajemo svojoj trenutačnoj osobnosti veću važnost nego što ona zapravo ima. Jer ta osobnost će jako brzo nestati, transformirat će se. Jeli? I evo, to je ono što sam, evo, da završimo prvo pitanje. Svi koji ovo gledaju, jeli, ako streme tome, jeli, što traže u tekstovima Bhagavad Gita, gledajući vaše ili vide, ako streme tome da pronađu to, prva i osnovna stvar, pogledajte svoje ovisnosti i pokušajte njih predati Bogu, kom god već, da li je to Krist, da li je to Šiva, da li je to Krišna, ali to je prva stvar koja se mora predati. To se može dogoditi svjesno, najljepše moguće, svjesno, najbezbolnije, ili se može dogoditi na način kako se meni dogodilo, gdje je bilo 50-50, da li će uopće izaći živ iz toga. Ne treba ići u tom smjeru, ne treba biti to tvrdoglav, nego svjesno pogledati, sagledati svoje ovisnost, svoje vezanosti i predati ih, jednostavno ih predati Bogu. I na kraju krajeva on nam ih je i dao kao kušnje, kao ispit, da rastemo kroz njih, jer ništa mi nismo stvorili sami, sve to već stvoreno, sve to već postoji, sve to unutar ove igre je sve već
lijepo posloženo, jeli? Mi samo prolazimo kroz određene levele, svako od nas na svoj način, na drugim levelima, i trebamo biti svjesni da sve, pa čak i ono najgore, dolazi od toga što zovemo Bog, jeli? Jer bez njega nema, znači ono što zovemo recimo vrag, ne može napraviti ništa bez dopuštenja njega, koji je zapravo apsolutni autoritet, jeli, u svemu ovome što čemu svjedočimo. Tako da evo, ovisnost, predaciju i onda ići dalje, Da. jeli, sa onime kome smo to predali. Tako je. Evo, to je. Mislim, bilo bi najbolje kad bi bili toliko čisti da nikad ne uđemo u neke ovisnosti, ali u današnjem društvu to je jako teško. Je. Ali znaš, ona izreka nema sveca bez prošlosti. Tako da jednostavno svaki čovjek ima nekakav svoj test, neko će morat proći zbog neke svoje karme, kroz neku ovisnost, ali onda kad prođe kroz taj mračni tunel, onda će postati puno jači i moće pomoći onima koji su još uvijek se bore s time. Na primjer, ti sad možeš biti izuzetan primjer jer si prošao na osobnom iskustvu nekim ljudima koji su sada u vatri te ovisnosti, a ka htjeli bi iz toga, a ne znaju baš kako. Mislim da je jako teško izići iz toga bez osjećaja konekcije sa Bogom, bez duhovnosti. Jako je teško Da. izaći samo na osnovu neke mentalne, moralne snage. Mislim da i zato Da. su svi ovi rehabilitacijski, ajmo reći, moduli temeljeni na nekoj vrsti religioznosti, duhovnosti, jer čovjek mora Da. imati neku svrhu koja je viša od njega da ga inspirira za život. Upravo to, da. Izvrsno. Upravo I to. baš nedavno sam gledala, ja volim ovako pogledat klipove od Lazareva. On je rekao da kad čovjek ima neku manu karakternu, treba biti dovoljno ponizan i dovoljno hrabar da se pokaje. Prvo da se pokaje, da prepozna da je to što radi na neki način nije dobro za njega. Ali tu nije kraj. Na taj način se duša prilično očisti, ali on mora ići dalje putem mijenjanja karaktera. Znači, Da, da. moramo zamijeniti te loše navike s dobrim navikama. Tu počinje onaj dugotrajni pravi, pravi rad na sebi. Ja Evo, ti to je stvarno to, da. čestitam što si izašao na drugu stranu tog mračnog tunela. Evo, sad bi voljela te pitat, znači, tvoja glavna preokupacija i tema o čemu pišeš, govoriš je duhovnost i društvo. Da. Pa kako bi nam opisao ti svoj neki pogled na smisao i svrhu čovjekovog života, pogled na Boga, na duhovnost, što je to za tebe? Očito ti nisi lik koji brije na neku dogmu i religiju, nego na jednu, ajmo reći, univerzalnu duhovnost, duhovnu znanost. Pa, ono što je najbitnije zapravo, koja je naša svrha, je upravo to uspostavljanje odnosa sa Bogom, jeli, sa našim izvorom. I sama riječ Bog je zapravo veoma težak pojam danas. Čim kažeš Bog ili Isus, već si otpisao 60 ljudi oko sebe, to jest izgubili su interes da se slušaju u ovom današnjem društvu. Malo sam je rekao, možda ide to i preko 90%, nažalost, u nekim sredinama. Jeli. Ali, ako postoji neka svrha ljudskog bića, to je da spozna zapravo svoj izvor, svoje izvorište, ono što je bio prije svega ovoga što je postao pod utjecajem raznih okolnosti. Jeli. A izvor je Bog, jeli. Sam Bog je taj izvor svega i tako i nas. I ako ćemo gledati tako, onda svrha ljudskog života je to da i sam postane, jeli, to, da postane Bog. Božanski, božanski, da. Božanski, je li? Jer ja to tako gledam. Znaš kako ono, uzmi primjer roditelj dijete, je li, majka si, imaš dijete, je li? Ti svome djetetu želiš puno više i puno bolje nego što ti sama si prošla u životu. Želiš da te nadraste u svim mogućim Da. aspektima, je li tako? Da bude sretniji, da bude pametniji od tebe, da bude mudriji, da bude više povezan s Bogom, da lakše prođe kroz to. Ako ljudsko biće koje je po prirodi dosta egocentrično, je li, ima takvu ljubav prema svom djetetu i želi to svom djetetu, onda otac ili majka, nebeski otac, nebeska majka, kako god, ili da Bog, ili kako god ćemo reći, možemo zamisliti tek koliko, što je to što on želi nama. Jeli. Ako mi želimo da narastemo, da naše djete naraste, naše sposobnosti, ja vjerujem da on isto želi da mi narastemo njegove sposobnosti, da neko od nas se usudi, jeli, da njemu pokaže nešto što on ne poznaje, nešto što čak i njega nadilazi. Jer ja ne vjerujem. Ja ne mogu prihvatiti tu sliku da je sve nešto već određeno i da Boga se ne može iznenaditi. Jeli. Jer
moj odnos s njime i moja spoznaja i moj osjećaj njega mi govori da ne postoji čovjek na ovom svijetu koji može nadmašiti njega u smislu humora, u smislu iznenađenja, bilo čega. Jer ono, mi uvijek možemo misliti da nešto znamo o njemu, ali to što mislim da znamo je toliko zapravo daleko. Iz razloga jer smo, koliko god mi mislili da nismo, ali jesmo, većina nas, smo pod utjecajem dogme. Da li je to kršćanska, hinduistička, da li je to Hare Krishna priča, da li je to, ne znam, bilo što. Jer mi smo pod jednim strahom. Tu uvijek postoji jedan strah koji ti kaže imaš granicu do koje smiješ razmišljati o sebi. Imaš granicu do koje smiješ sebe poistovjećivati sa Bogom. Tu granicu ne smiješ preći. Jeli? Ja mislim da jedan roditelj to zapravo ne bi zabranio svom djetetu, da stavi u granicu do koje se smiješ poistovjećivati sa mnom, u smislu dobroga. Jeli? Nego bi rekao, nadiđi me, nadrasti me, je, ti si isto što i ja i možeš biti puno više. Jeli? I to je moj osjećaj, jeli? To je moj osjećaj, to je ono što ja od njega primam svaki dan, jeli? U svom odnosu. I tako da mogu reći da je smisao i svrha života je upravo to. Jeli? Da, mislim, ne mora biti to, da kažem, za sve, ali za dušu, recimo, za duh, za što god, kako god da to nazovemo, je upravo to da spozna sebe, da spozna svoju ono što uistinu jeste, da se preda tome izvoru, jeli, i da na neki način, jeli, donese nešto novo, jeli, čak i tome što je apsolut, jeli, jer imam nekakav duboki osjećaj da sve raste, pa čak i sam Bog, jeli. Jer ako ne bi bilo tako, onda bi već to bilo gotovo sve. Znači, sam Bog bio gotova priča. A on je uvijek nov, uvijek svjež i nikad, znači on je, kako kažem, to ne može biti gotova priča ako je to, ako govorimo o tom Bogu kako govorimo, onda ne može biti da on ima svoje neke granice, aha, dotle je to, on je dotle i dalje ne ide, jeli. To je, znači, nemoguće da Bog nešto ne zna, jeli. On ako odluče da nešto ne zna, on to ne zna, jeli. Ako odluče da nešto ne želi znat, on to ne zna. Jeli, mi ne možemo govoriti s ove razine da to je Bog, jeli, to je to ti čini Boga i dalje od toga ne smiješ ići. Jeli. To je veoma, veoma, veoma glupo. Dakle, predati se, ostvariti se tome, tražiti Boga, jeli, izazvati ga zapravo kroz život. Kao što bi svako dijete trebalo stati pred svog roditelja u jednom trenutku i postaviti prava pitanja. Jeli. Zašto si me stvorio, zašto si me doveo, zašto mi dao te želje, recimo, u tom smislu kad razmišljam o Bogu, zašto si mi dao ove želje, ove čežnje i sve ovo što me vuče kroz život, zašto si mi to dao, jeli, ako si znao da nisam spreman da s tim hendlam, da će mi to propasiti, da se mora roditi milion puta, ne znam ja kako to već ide, jeli, postaviti prava pitanja, usuditi se, jeli, ne ono, ući u, ne znam ja, u crkvu ili hram ili gdje već i udarati sve po prsima i oprosti, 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 oprosti. Koji bi otac to htio? Koja majka bi to htjela da dijete bez ikakve druge riječi, bez pitanja, bez ičega, bez mogućnosti da posluša uopće, samo udara se po prsima i govori ja sam loš, oprosti me, oprosti me, oprosti me, voli me, voli me, voli me. Majka već voli dijete, otac već voli dijete, Bog nas već voli. Nema potrebe nam oprašta, nam nije, on zapravo nam ništa ni ne zamjera, on razumije u kojem smo mi procesu, jeli. Ali mi ne razumijemo, zato moramo postaviti pitanja. Jeli? Treba biti odvažan, izazvati, ja kažem, izazvati Boga. Jeli? I tek kad se to dogodi čovjeku, kad se rodi čovjek koji izazove Boga, te Bog kaže, e, ovaj, jeli, ovaj nešto vrijedi, zapravo vrijedi moje pažnje, da stvar, da ga malo još prodrmam, da se poigram malo s njime, jeli? Da još malo ga učvrstim u tim pitanjima, da vidim koliko on zapravo, da li to samo dolazi iz neke njegove plitkosti, iz nekog njegovog straha, jer on stvarno čezne cijelim svojim bićem da čuje te odgovore. Jeli? I evo, to je svrha tragatelja, svrha života jednog tragatelja treba biti to. Jeli? Ali čovječanstvo je podijeljeno na bezbroj fragmenata, jeli? I ne može biti to svakom svrha. Neko je na nekoj drugoj razini, njegova svrha je nešto drugo u ovom životu. Da preispita neke druge stvari, da stekne neka druga iskustva, čak i možda recimo da bude ateista, da nema nikakvog, da se odmori od Boga, da zaboravi, da vidi, jeli. Dakle, mi ne možemo znati, reći, postoji neka univerzalna svrha koja vrijedi za svakog čovjeka koji sada živi na planeti. Postoji za dušu, za duh, za ne znam nija kako to nazvati, nekakav kraj, krajnji cilj prema kojem idemo, htjeli mi to ili ne, mi idemo prema tome. Ali za osobu, za čovjeka, ne možemo reći da postoji neka univerzalna svrha, jer svi smo, kažem, na drugom nekom, na drugoj razini putovanja. I kako ono, kako ja vidim, zapravo vidim život,
mnogo toga u životu je naš odabir, može biti naš odabir. Postoji ta neka nešto što možemo zvati slobodna volja, ili ne znam ja, ili sloboda izbora, recimo to tako. Ali postavke, zakoni, uvjeti, mogućnosti, i ovo sad što sad, gdje se mi trenutno nalazimo, je određeno. Je li? To je već određeno. Jednostavno neke stvari ne možemo izbjeći, čak i na svom osobnom putovanju. To mi je moja duboka spoznaja, moje duboko iskustvo. Koliko god se mi trudili da kroz nešto ne prođemo, jer ne želimo kroz to proći. Ako mi moramo kroz to proći, iz ne znam nija kojeg razloga, sve će se posložiti tako, dogodit će se čudesne stvari u našem životu koje će nas jednostavno gurnuti da prođemo kroz to. Tako da, evo, taj nekakav duhovni razvoj, odnos sa Bogom i sa svime time, počinje i završava sa predajom, je li, po meni. I svrha, dakle, tragatelja, evo, ljudi koji gledaju ovo, svi koji gledaju Atmu i koji čitaju Atmu su tragatelji na neki način, za nečim, je li. Da. Rekao bih, svrha svih nas koji smo slični u tom smislu je to da se počnemo predavati Bogu, je li? Da počnemo razgovarati s njime, da počnemo postavljati pitanja, da ga izazovemo na jedan način, na jedan pozitivan način, ne nakon negativ, nego jedan iz srca, ono, kad želimo znati odgovore, kad shvatimo da živimo nešto što možemo nadići, je li? A ne znamo kako, a postoji neko ko nam može pomoći, e onda trebamo znati postaviti pitanja, je li? Iz pravog prostora sebe. Ako je to samo ono intelektualno naučeno, je li pročitali smo knjigu, ne znam ja, nekoga gdje piše kako treba to napraviti, onda mi to ponavljamo kao papagaj, Bog uopće neće da se osvrne na tako nešto. Je li? Jer to rade milijarde, milioni ljudi danas u ovom trenutku, je li? I nemaju odgovor na molitvu. Ali ako neko malo dublje zaroni u sebe i pogleda se malo sa svih strana i dopusti sebi da to što vidi ga boli, doslovno da ga boli, je li? I da iz te boli pozove ili postavi pitanje, e onda to zapravo ima nekog smisla i onda odgovori počnu dolaziti na razne načine. Tako da po meni je to prava duhovnost. Jeli. Sve ovo ostalo su grane duhovnosti, recimo, ili ne znam ja kako to nazvati, i sve to ima svoju vrijednost, sve tehnike, sve metode, sve što postoji danas je korisno. Jeli. Ali, znaš, ako ono, kako smo dijete, ajmo prvo naučiti hodati, pa ćemo onda učiti voziti bicikli, pa ćemo onda učiti igrati nogomet, pa ćemo onda učiti sve ovo drugo što možemo sa nogama raditi. Ajmo prvo naučiti hodati. Je li? A to hodanje u smislu je osjećanje Boga. Je li? Taj početak. Ajmo prvo naučiti osjetiti Boga. Vidjeti ga kad pogledamo oči svoje žene ili kad pogledamo oči svoga djeteta, da ja vidim zapravo da je Bog tu. Svaki puta kada dođe nešto, neki konflikt između nas, da se meni, da je ta misao jača od tog konflikta. Je li? Da osjećamo Boga u svemu. I to je nešto što moramo učiti. I zato ne postoji tehnika i metoda koja će nas ili tome naučiti na taj način da mi možemo reći da to 100% funkcionira. Jedino što me može naučiti je, ko nas može tome naučiti je on. A to se događa na taj način kada krenemo zazivati. Manje čitati, mislim, ja ne želim sad nešto reći da ljudi ne čitati knjige, ne znam ni ja što, ali manje vanjskog sadržaja, treba ga filtrirati. Okrenuti se prvo prema njemu, onda će vanjski sadržaj doći, onaj koji nam treba, jeli? A ne njega tražiti u knjigama, jer on je tu. On će nam preporučiti koje knjige, on će jednostavno staviti na stol, nam doći će. To se događa ljudima koji na takav način djeluju. Jeli? Dođe učitelj u knjizi, pojavi se knjiga, nađeš u autobusu, neko ti je pokloni za rođendan i kreneš čitati i vidiš, a to je ono što tražim već godinama. Svaki redak koji čitaš ti skida sa tebe nekakav teret. Jeli? Na taj način zapravo on djeluje u našem životu. I mislim da to taj puno brži put. Evo, ne znam da sam odgovorio na pitanje, ali po meni je to svrha, recimo, nas tragatelja, a svrha ljudskog života je univerzalna i svako treba da vidi zapravo što je ono za sebe. Jeli? Što ja to želim i kako Čista doći do toga. petica, čista petica. Ovo baš ono, vidi se da si nekako apsolvirao to znanje Bhagavad Gita, jer više manje govoriš sve ono što je Krišna govori Arjuni u Bhagavad Giti o tom razvijanju ljubavi, velike čežnje prema Bogu, ljubavi prema Bogu na koju Bog ne može ostati ravnodušan i šalje ljude, šalje odgovore, šalje prilike. Da. Naše duhovne prakse, naše čitanje, naše molitve, naše mantranje su samo nekakve
štake koje nas drže, nekako pomažu nam na tom putu discipline, jer čovjek treba uložiti neki napor, treba se i dokazati Bogu da je on ozbiljan, da je uporan i zato postoje te razne prakse, ali ono što je glavno je onaj Da. zov duše, ona čežnja duše, ona iskrena želja i vapaj, to te unaprijedi više nego 100 knjiga iz tehnika, E, to je disanja, to, da. joge i ne znam čega. Ali To nije je lako to, da. doći do toga. Neki put to je najteže. Nije lako doći do Je. Boga. Nije lako postati iskreni tragatelj. Nije lako uopće. Zašto bi Bog nekome tek tako dao ljubav prema sebi? Onda bi on bio na neki način ucijenjen tom osobom. Znaš, kad nekoga voliš, onda mu moraš dati ovo, onda znaš, E, ono, nije da, lako do da. Boga doći. Nije lako. Veliki je to Nije cilj. lako. Veliki je to Da. cilj. Nije. Tako je. Znaš kako je Ali, kod njega? Kod evo. njega je taj humor njegov. To je najteže i najlakše u isto vrijeme. Jeli? Da. Zapravo, kao svjesno disanje. Jeli? Čovjek je stvorio najlakše, recimo Vipassana, je samo promatranje daha po svojoj strukturi, recimo najlakša tehnika disanja. Samo promatraš svoj dah i trudiš se da bude što više moguće prisutan bez prekidanja u tu promatranju svoga daha. Jeli? Po svojoj tehnici je najlakša, po svojoj strukturi, ali zapravo za izvedbu je ono najteži, pa čak i rekao bi najteža. Toliko je teška da je svi ignoriraju, ume svi, većina ljudi zaobilazi to i radije ćemo uzeti nekakve komplicirane krije koje su puno teže složenije, jeli, gdje puno više ćemo se uznojiti, puno više truda moramo jeli, da ih ovladamo, ali su nam lakše jeli, nego samo promatranje svoga daha, koje koliko god ono bilo teško, ako ustrajemo u njemu, to je kao neka, ne znam, ko da usporediš, ne znam, nija, fiću sa, evo, rimcem današnjim, jeli, električnim autom koji je najbrži na svijetu, jeli. I ja sam tako nekako to iskustvo, ne mora znači što je istina, ali to je moje iskustvo, razliku između toga promatranja daha, jednostavno pokušaja tjeranja sebe da promatram, da učim promatrat, jeli, ili kroz strukturu određenih tehnika i metoda. Ali kao što si rekla, to su baš na jedan način su to sve alati kroz koje on može vidjeti koliko mi zapravo želimo, jeli, koliko mi zapravo truda ulažemo, jeli, koliko truda ulažemo, toliko to, jeli, to zapravo ukazuje na jačinu naše želje u svakom Tako je, slučaju. tako je, Da. tako je. Evo, Samo ne se osvrnimo izgubiti se, u moru. tako ne izgubi se neki put, ono, duhovnjaci zabriju te tehnike, pa ova tehnika, ova tehnika, ovaj guru, onaj guru, izgube se u svemu tome, a u stvari Da. cijela poanta svega je, ono, povezati se sa Bogom u sebi, razviti tu veliku čežnju, onda su sve te tehnike, može ova, može ona, nije bitno, znaš, ono. Evo, Jasno. sad bi se ja osvrnula malo na ove naše ovdje teme više što nas more u ovom svijetu trenutno. Puno pišeš i govoriš o današnjem čovjeku, društvu, o odnosima, o vrijednostima. Što u današnjim društvenim trendovima vidiš kao nekakvu, kao bi nazvala, opasnost za čovjekovo zdravlje, fizičko, psihičko, duhovno, na što bi trebalo pripaziti? Živimo u vrlo turbulentnim vremenima. Što Da. je po tebi nekako glavna, ali glavna prepreka, nešto na što bi trebalo obratiti pozornost, evo. Pa ono, evo opet se vraćam, prvo i osnovno je to današnji čovjek živi bez Boga uglavnom, jeli? I to je zapravo početak svih drugih problema, jeli? Ili se bavi Na to se... površno religijom, da. E, upravo to, jeli? I općenito onda dolazimo do kada čovjek nije, kad njegov život nije usmjeren prema Bogu, onda je usmjeren prema, mora biti prema nečemu usmjeren, jeli? Da. I onda je usmjeren prema njegove vlastite osobnosti, jeli? I kad pogledamo zapravo sebe, općenito sve nas, jeli? I vidimo kako smo došli na ovaj svijet, rođeni kao malo jedno dijete koje je bespomoćno, došlo je kroz majku na ovaj svijet koji je totalna nepoznanica, ne možemo da se hranimo sami, ne možemo da brinemo o sebi u nikom smislu. Mi zapravo totalno u tom početku ovisimo o ljubavi, to jest količini ljubavi koju dobivamo od okoline. Naša egzistencija, naša udobnost, naša sigurnost, sve ovisi o količini ljubavi koju dobivamo iz okoline. I odrastajući tako, dakle to je naše prvo duboko uvjerenje, najdublje naše uvjerenje. Odrastajući tako mi izrastamo u jednu odraslu osobu koja još uvijek živi u tom uvjerenju, gdje smo duboko uvjereni da naša egzistencija ovisi o našem odnosu sa okolinom, to jest ukoliko smo mi mjeri prihvaćeni od okoline u kojoj živimo. Jeli? I tu smo svi stali zapravo. Na tom prvom programu, i da čovjek se u 99% slučajeva, jeli, današnje čovječanstvo se nije mrdnulo od toga programa.
I to je ono što prvo trebamo zapravo sebi ili poistovjetiti. Dakle, to je taj osnovni problem koji mi danas vidimo u ovome društvu. Jer čak i dobar čovjek će zažmiriti nad onim što je loše, da bi sačuvao svoj status unutar svog čopora, recimo to tako, ili unutar svoje okolini. I ako živimo u jednom društvu koje je pod utjecajem medija, kao što je, filmova, kulture, raznih, tih, kako kažem to, smjerova današnje kulture, gdje se nameću nekakve vrijednosti koje, i da kako vidimo da su ljudima bitne, Dakle, nameću se vrijednosti koje se nameću kroz film, kroz glazbu, znanost, kroz školstvo, I mi želimo zapravo da se uklopimo unutar tih vrijednosti, da se ostvarimo unutar tih vrijednosti. I kada krenemo u to ostvarivanje, na razne načine, svako od nas drugačije, ovisno o tome kako, našoj životnoj priči, mi polako počinjemo gubiti sebe. Jer radimo previše kompromisa, da bi sačuvali svoju osobnost, svoje uloge koje želimo zapravo onako kako želimo da nas okolina doživljava. Jer mislimo, aha, ako sam takav, dobivam ljubav. To je, dakle, jedan isto od tih korijenskih programa koji smo, kao recimo, ono, evo, primjer, mislim, to je Eckhart Tolle super rekao. Kada dijete dođe s majkom u trgovinu i želi čokoladu, i majka kaže, danas si pojeo već dvije čokolade, ne možeš dobiti treću, jer nije dobro za tebe. I onda dijete počne da protestira, počne da vrišti, da se otresa, da legne na pod, da se otresa, I onda majka zbog okoline koja promatra, ne želi da bude neodgovorna majka, majka koja ne zna kontrolirati svoje dijete, ona će njemu kupiti tu čokoladicu. I onda to dijete to shvati na način, aha, ako se ja ovako ponašam, ja dobivam stvari kad se ovako ponašam, kad stavim sebe u ulogu žrtve, kad stavim sebe u ovakvu situaciju gdje vičem, gdje protestiram, ja dobijem ono što želim. I mi živimo danas u jednom takvom nezrelom zapravo društvu. I to je onaj primarni osnovni problem koji kreće od toga što čovjek ne živi sa Bogom. Njegov fokus, njegove težnje, njegov život nije usmjeren prema Bogu. Nego je usmjeren prema održavanju osobnosti. I to je taj temeljni problem koji je stvorio ovaj svijet. To jest ovo društvo, ne svijet, nego Tako ovo je, društvo iz u kojem tog se danas izvornog nalazimo. duhovnog problema izlaze svi ovi drugi problemi, on, E, upravo moralni, to. I sad, psihološki. to je to, da. I sad možemo i poići ono, ne znam, neke duboke dubioze, o tome su napisane stotine tisuće zapravo knjiga, možda i milioni knjiga, koji su pisali razni psiholozi, razni ljudi koji imaju razne uvide, iskustva i ne znam nija što. Te knjige postoje na policama naših biblioteka, postoje i u ovom virtualnom svijetu, možemo naći u PDF-u bilo koju knjigu koju želimo, međutim taj problem i dalje stoji tu. Iako su ljudi dali cijeli svoj život, milioni ljudi recimo, ne znam ja koliko njih, uglavnom mnogo ljudi koji su dali, uložili svoj život da nešto shvate, da nešto objasne, da to prenesu dalje, mi zapravo imamo isti problem koji se samo povećava. I onda treba jednostavno sagledati sliku koja se događa i vidjeti da to ne funkcionira. Način na koji se mi suprotstavljamo tom problemu, način na koji mi želimo riješiti situaciju u kojoj se kao društvo nalazimo, ne funkcionira, jer problem raste, naše podijeljenost među ljudima je sve dublja i dublja, sve veća i veća, sve veće i veće su razlike, i jaz između čovjeka i istinskog Boga je sve veći i veći. Dakle, sve što radimo nekako čini se, ne radimo dobro. I sad se postavlja to pitanje, kako, jeli, što je to što trebamo napraviti? Meni je lijepo rekao, recimo Mahatma Gandhi, ono njegovo, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. I zato kad maknemo ono, ne samo ne u svijetu, nego idemo to prvo vidjeti u sebi. Budi promjena koju želiš vidjeti u sebi. Ako želim biti sretan, idem prvo biti zahvalan. Idem pokušati biti zahvalan, jer bez zahvalnosti nema sreće. Idem ja biti ta promjena unutar sebe. Idem biti zahvalan na sve ovo što me okružuje, što je unutar mene i što me okružuje. Bez obzira što tu ima neke stvari koje bi ja htio promijeniti. Ali ne biti zahvalan na tome što imam tu mogućnost da to vidim, da to mijenjam. Ili barem prihvatiti I, to ako ne možeš biti e, zahvalan iz prve. E. da, barem prihvatiti i pokušati na neki način zapravo se nositi s time i transformirati sebe kao osobu. Međutim, to je jako teško, kao znaš i sama. Na internetu razini je to Da. jako lako shvatiti, jako lako doživjeti onaj wow moment kad čitamo nekakvu knjigu, ne znam ni ja, autobiografija jednog jogija, ne znam ni ja.
Taman da je živim u toj čitan kući, po drugi što, put. wow. Da. E, eto Parite se, vidiš. parite se I tako znaš, lako da ćeš iti to moć. Evo skoro da jesi ti. e, upravo to. I onda dođe nekakva slaba Ines, nekakva slabi anđel koji protestira, ne želi to, ne želi nešto drugo, Da. želi nešto, tako nas uvjeri zapravo, on nas opet uvjeri da smo mi to, jeli, i onda uložimo godinu, 2 dana, nešto sasvim drugo, jeli, što Da. gužiš, što onda vidimo zapravo, nema veze, mi to sebi nećemo zamjerati, ne treba se zamjerati, jeli. Ali treba naći, treba napraviti taj odmak da vidimo, aha, toliko tih lopova unutar mojih osobnosti, ima ih bezbroj, jeli. Idem naći način kako da ne nasjednem tako lako. Ja ne želim gubiti 2 po 2 godine, pa 3 godine, pa ne znam ni ja. Jeli. Želim jednostavno da što prije, to jest da što brže napredujem u onome što meni u istinu bitno. Jeli. Kada govorimo o tome koje je rješenje zapravo, kako zapravo transformirati ovo društvo, kako stvoriti nekakav bolji svijet, jeli. To je upravo to. Dakle, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Prvo idemo, budi promjena koju želiš vidjeti u obitelji. Znaš ono kako veoma često u odnosima muž, žena, djeca, recimo, i nikad to nije 100% zadovoljstvo u tom odnosu. Uvijek nešto fali, uvijek nešto smeta, uvijek je li nešto pecka, recimo to tako, je li. I uvijek onaj kojeg to pecka želi da onaj drugi se mijenja kako bi to manje peckalo, je li. Da. Ako me razumiješ, je li. Razumijem. Ali stvar je u tome da mi, aha, ja želim da u mojoj obitelji žive ovakve vrijednosti. To znači da ja ih moram početi živjeti autentično, cijelim svojim bićem. Jeli? Pa makar na početku ono fake it ili make it, jeli, znaš, Da. lagat samog sebe. Jeli? Ali ako ja želim vidjeti to unutar svoje, tu energiju, tu svetost, neku, ne znam nija što, unutar svoje obitelji, onda ja moram to postajati postepeno. Jeli? Točno, bravo. Ja moram početi tako živjeti. I to treba prenijeti na širu sliku. Ako želimo to na svoje naselje proširiti. Znači, to možemo lako u internetu zamisliti šta to znači. Jeli. Kako biti, znači, u obitelji imaš jednu sliku, u svome, recimo, u mjestu gdje živiš, imaš neke druge odgovornosti, imaš one roditeljske odgovornosti, ali imaš odgovornosti jednoga građanina koji treba paziti da se ne baca smeće, da ne prljamo okoliš, da ne uništavamo jedni drugima, jeli, imovinju i ne znam nija što. Dakle, poštivati sebe, poštivati ljude sa kojima smo okruženi. Prije svega poštivati ono što nam pripada. Jeli. Dakle, to je sama priroda. Jeli. Nemamo to pravo da tek tako olako zagađujemo jeli, ovo što nam daje život. Jeli. I način kako možemo doprinijeti nekoj promjeni unutar društva, to je jedna veoma opširna tema i na koju je teško dati odgovor. Nikako to nije ovo što se danas događa. Jer što se događa ne danas, što se događa jeli, u našoj poznatoj povijesti. A to su nekakvi vidovi revolucije do kojih se dolazi tako da na nasilje govorimo nasiljem, jeli, koje onda donosi nekakvu promjenu, ali zapravo sjeme novog nasilja, koje onda ostavljamo svoje djeci ili njihovoj djeci i vrtimo se u jedan krug. I onda čovjek se pita što je to napraviti, recimo ne mogu svi otići živjeti u prirodu, sa prirodom, i od prirode, je li, ne mogu. To ne bi bilo dobro za nikoga, ima nas možda malo i previše u ovim trenucima, da bi svi otišli u šume i onda, je li, u roku, ne znam, 2-3 godine uništimo i to malo što imamo prirode. I veoma često mi se ljudi javljaju, kako radim sa ljudima, ljudi mi se javljaju upravo s tim pitanjem, je li, gdje vide to, vide nešto, to trebaju napraviti, ali ne znaju, vide čak i što treba napraviti, a ne znaju kako, je li. I ja ih uvijek vraćam zapravo kroz na onaj početak što smo danas govorili, je li, da smo krenuli. Od mene ne možeš dobiti odgovor, uvijek to kažem, je li. Ali postoji unutar tebe, jedan dio tebe, sa kojim možeš razgovarati, kojeg možeš pronaći unutar sebe. I ako njemu postaviš to pitanje, čućeš odgovor. Ja ne znam taj odgovor, je li. Niko ne zna taj odgovor za tebe, je li. Ja znam, osluškujem odgovore za sebe i veoma je teško ih je prihvatiti. Jeli? Prihvaćam, moram biti iskren, mali postotak tih odgovora. Jer kad bi prihvatio sve te odgovore koje čujem u sebi, ja bi živio život nekog sveca, recimo to tako. Jeli? A to je ono na što nas život poziva. Jeli? I tako da biram koje sada prihvaćam. Jer sam još uvijek jeli, osoba, tragatelj, neko ko
jeli, poraste, kako malo dijete zapravo u nekom tome širem smislu, jeli, kada gledam jeli, u nekom univerzalnom iz nekog univerzalnog aspekta. I to je ono što uvijek preporučujem ljudima. Evo, i ovim putem to isto mogu reći. Pronađite taj prostor unutar sebe. Jer, njega nije tako teško pronaći kao što se čini. Stvar je da ljudi ne pokušavaju dovoljno dugo. Jeli. Da. Jer to je ono isto Lako kao, mi evo smo ti živimo treniraš. u instant društvu. Mi bi tili sve brzo, ajme bavi mantram već ono 3 mjeseca ništa, nisam vidio Boga, nisam doživio svjetlost, nisam ono. Naš, mi bi tili instanti brzo, a ne ide to tako. To je to, a stvari tome što čovjek, stvari odakle mantraš, iz kojeg prostora sebe mantraš. I to je velika, velika razlika, da li mantraš neku naučenu mantru i osjećaš samo tu, ili da li osjetiš negdje tu u prsima oko srca, ili osjetiš cijelim svojim bićem, gdje ti nestaneš u toj mantri, gdje ostane samo mantra. I onda ako dođeš u to stanje, kad ti kreneš mantra, ti nestaneš i ostane samo mantra, i onda se to brzo događa. Ali dogod postoji ti mantra, ti koja mantraš i ti koja čuješ sebe kako mantraš i ti koja slušaš svoj ton i dođe misao, aha, mogla bi to malo dublje ili malo ljepše, ne znam nijako, to donosi jako malo, donosi nešto. Svaka mantra donosi, čim izgovaramo, ona zapravo kreira ono zbog čega nam je donešena. Ali postoje razine, Naravno. s nekih razina to ide puno brže. I to je ono što zapravo svi mi na neki način preskačemo. Ne svi mi, ali ono, ako vidimo u svijetu u kojem živimo i vidimo koliko se priča zapravo o svemu i svačemu što je uzvišeno, a jako malo toga zapravo možemo pronaći u direktnom iskustvu sa živim čovjekom. Jer nitko od nas nije sreo istinski sretnog ispunjenog čovjeka. Znači, možemo reći neko je sretan i kako on lijepo živi, ali susret sa istinski sretnim i ispunjenim čovjekom mijenja tvoj život u potpunosti. Do te granice gdje ti postaješ totalno druga osoba. Istinski ispunjen i sretna osoba, ispunjena u smislu gdje sve sažeto u jedno, recimo bio Krist, koji susret sa Kristom jednostavno te ne može ostaviti da budeš isti. To dolazi do ekstremne jedne transformacije. Naročito u živi susret koji je, jer našem umu potreban je živi susret. Moj susret je bio na jednoj drugoj razini, koji je bio živ, ali je bio na jednoj drugoj razini, koji moj um još uvijek je u procesu prihvaćanja toga. Naš um mora vidjeti čvrsto nešto. Jeli? I zapravo, ne znam sad koliko to se uklapa ovo pitanje, ali jako bitno mi je to da kažem dok mi nije pobjeglo. Jeli? Kad pogledamo kršćanstvo, ono što danas znam, jeli? Ako gledamo zapravo Isusa, evo, neću reći kršćanstvo, nego samog Isusa, u njemu samome je odgovor. Ja sad kažem da je odgovor samo u Isusu. Ne, taj odgovor leži isto i u Vedama, samo na drugačiji način je, drugi termini su korišteni. Jeli? Ali simbolika samoga Krista je toliko moćna da ako malo bolje pogledamo, mi možemo naći taj odgovor. Kako zapravo dođe toga samostvarenja već u ovom životu? Jeli? Već sada. Dakle, jasno, jasno je rečeno. I sada, kada ja to govorim ljudima, onda se većina ljudi koji imaju neku povezanost sa Kristom odbijaju to, jer onda kažu, a ti hoćeš meni reći da on nije postojao kao čovjek, jeli? Što je veoma jedno krivo shvaćanje, jer uvijek idemo dublje. Naš ono zakon tih fraktala, jeli, sve u svemu, kako na nebu, tako i na zemlji, kako unutra, tako i izvana. Jeli. Iako postoji simbolično učenje, gdje je Kristov život zapravo jedna simbolika koja je ostavljena čovečanstvu, nama, znači nama koji ne živimo u njegovo vrijeme kad je on živio, ali i kroz njegov život, njegov život je čista simbolika. Jeli? To ne znači da ako ćemo mi prihvatiti tu simboliku danas, da opisujemo da je Krist bio stvarno postojao. Ne? To tako zapravo djeluje u Božem stvaranju, da on pokazuje sve na svim razinama. Jeli? Dakle, Krist je stvarno postojao kao čovjek. I 12 apostola, to je 13 apostola, stvarno je postala kao čovjek. 13 Marija Magdalena su izbacili jeli, sa razlogom, jeli. Iako je doći do toga. Ali uglavnom, dakle, on je postao kao čovjek. Njegovi učenici jesu postali kao ljudi. On nije povijesna ličnost. I njegov život je bio manje više takav kako je opisan u Bibliji, vjerojatno puno, puno drugačije, ono, puno opširniji jeli, nego što je zapisano. Ali i simbolika unutar njega je isto tako istinita. I on jako dobro to znao. To je Bog koji je kroz njega djelovao i ostavljao učenje za
buduće generacije i jako dobro znao što radi. To je Bog, jer on zna što radi. I onda kad pogledamo zapravo, usporedimo Kristovu, simboliku Krista sa nama samima, i ako malo dublje uđemo u tu temu, koja je jako duboka, pa ću samo sam površno malo o tome reći. Dakle, on kroz tu simboliku zapravo ostaje jedno učenje koje sam ja prvo sam u sebi pronašao, onda sam to malo dublje proučavajući vidio da to je opisano u nekim starim tekstovima koji su danas ezoterični, zabranjeni ili Da. proglašeni vakima i nakima. Zapravo, što nam govori Isus? Na koji način čovjek treba živjeti da doživi to apsolutno oslobođenje od mokše, ne znam ja kako se to je mokšu. Dakle, potpuno oslobođenje. Žive 33 godine, 33 godine je bio njegov život, na način kako je on živio. Jeli. I sad, da bi to znali, treba dobro upoznati Krista, jeli. A možemo ga upoznati kroz filtraciju samoga sebe. Jeli. Uvijek gledam svoje osobnosti i onda idem pogledati ono što je dobro unutar mene. I idem to pomnožiti sa bezbroj. Recimo to tako, ili sam milion. Jeli. I onda možeš biti bliže Kristu. Jeli. Ako vidiš kako voliš svoje dijete, sad tu ljubav prenesi prema svemu što gledaš. Jeli. Dakle, i prema onom Hitleru koji je bio, jeli, to što je bio, jeli, on bi, Isus bi ga pogledao istim očima kao što ti gledaš svoje dijete, jeli, sa istom ljubavlju, pa i sa puno dubljom, jeli, sa puno dubljim razumijevanjem i sa prihvaćanjem, sa svim tim. Na taj način pokušati zapravo shvatiti što je zapravo Krist, Kristova svijest. Jedno apsolutno oslobođenje od svih zamjeranja, jedna čista ljubav zapravo, recimo to tako. Jeli. I do te ljubavi mi možemo doći na način da živimo život nakon kako po uputama koje nam je on po svojoj simbolici zapravo ostavio. I sad gledamo ono, imamo 13 apostola, jel? Imamo dakle, 12 muških i jednu ženskog apostola, Mariju Magdalenu, koju su namjerno izbacili iz Biblije, mislim, 591. godine, koja je zapravo bila prvi učenik Isusov, najbliži učenik Isusov, najvjerniji, jel? Ona koja je bila u svakom trenutku blizu njega, ona koja je njega nije zanijekala ni jedan put, ona koja je poslije njegove smrti bila 3 dana ispred njegovog groba i prva ga vidjela kada je Isus ili opet oživio i izašao iz grobnice. I onda gledamo, imamo 12 tih apostola koji predstavljaju 12 recimo osobnosti, 12 razina svijesti. I to se proteže iskroz vede isto. Imamo 12 čak i 12 razina nekakve svijesti, ne znam ja što vam, imamo 12 učenika, 13 zapravo u kršćanstvu sa Marijom Magdalenom, i onda možemo sve to uzeti simbolično. Svako od njih predstavlja jedan period našeg života, jednu osobnost koju moramo nadići. Jeli. Pa ono Petar koji je zanijekao, pa Toma koji je bio nevjeran, jeli, nije vjerovao dok nije turio prst, pa Juda koji je izdao. Jeli. Dakle, svi moramo proći sve to kroz naš život, prepoznat to u sebi, jeli, predat to Bogu, da bi došli do onog aspekta na kojem je razine svijesti, na kojem je bila Marija Magdalena, koja nije imala sumnje, koja nije u jednom trenutku nije sumnjala da Isus je to što je govori da je. I ona je ta, tek kad dođemo na tu razinu, jeli, mi se predajemo. Nije bez veze zašto su izbacili iz Biblije ženski aspekt ili ga stavili na tu poziciju na koju su ga stavili. Zašto su izbacili Mariju Magdalenu? Zato što jedino u tome aspektu, u tom majčinskom aspektu, u tome što žena predstavlja, što Marija Magdalena predstavlja u ovoj priči, što uopće to majka predstavlja, jedino kroz to se možemo predati. Muško se teško predaje, muški aspekt se teško predaje, jeli? Muški ego se teško predaje. Gotovo, zapravo nemoguće dok se ne sjedini sa ženskim aspektom sebe. Jeli? Tek kad se muški aspekt sjedini sa ženskim aspektom, moguća je predaja. I to je ono prema čemu trebamo ići. Zašto kroz 33 godine, ono, jeli, Krista živa 33 godine, imamo 33 kralješka kroz koje se diže ta Kristova svijest. Imamo i 13 mjeseci ili po nekom tom ezoteričnom učenju gdje na svaki mjesec na znak, kad je mjesec u znaku, na dan, jeli, kad smo mi rođeni u našem znaku, recimo to tako, mi dobivamo jedno to sjeme. Jeli. I onda trebamo znati kako to akumulirati, kako to uzdizati, kako čuvati. I onda to, recimo, se krivo shvati pa kaže, aha, ne smijem 33 godine imati nikakvo seksualno iskustvo. Jeli. Ne, nego, lijepo rečeno, daj mi barem 10%, ostaje barem 10% za mene, jeli, svega što dobiješ u životu, barem. Jeli. Mi moramo proći sva ta iskustva, jeli, zato imamo tih 12 razina i sve to, jeli, recimo to tako. Moramo proći sva ta iskustva da bi znali zapravo čega mi,
kako kažem to, da bi vidjeli svoj taj napredak, kad sam to tako, na nekakav način, jeli. Ali veoma često mi smo bića krajnosti. Idemo iz jeli, jednu ili drugu krajnost. I da kažem, aha, ne smijem to više nikad u životu. Ako želim biti ono što je bio Krist, ne smijem to, jer on to nije radio. Kako mi možemo znati što on radio, što on nije radio? Jer sve što mi vidimo prljavo ili nečisto, jeli, može biti tekako čisto i sveto kada to dođe jeli, pod okrilje neke božanske svijesti. Jeli. I evo, na taj način zapravo otišao sam od tvog pitanja, jeli, ali ono što mi je, zašto sam to htio reći je to da učenja postoje, autentična učenja postoje u simbolici. Jeli. Jako su vidljiva u Mahabharati, recimo, koja je jako moćna, koja je možda i najmoćnija zapravo. Jeli, čovjek, ono, ako se nekome da čitati, ja nisam mogao pročitati, nisam baš čovjek od čitanja, ali postoji na YouTube-u dva ili tri nastavka sa prijevodom, jeli, jedna meni jako draga verzija Mahabharate, je više kao predstava nego film, gdje se jako, baš se može vidjeti ta poruka u simbolici, u samoj simbolici, koja je puno moćnija nego spisi, sami spisi, jeli, koji imaju puno informacija. Naš um danas, zato je rečeno, jeli, da u današnjem, ako tražimo Boga jeli, u ovoj formi u kojoj smo danas, jedino što nam vrijedi je mantranje. Jeli. Zašto? Zato Da. što ovim internetom ne možemo doći do toga. Jeli. I evo, tu, ja bih rekao da to je početno rješenje, jedino rješenje zapravo za današnjeg čovjeka, za današnje društvo. I, ako želimo vidjeti taj bolji svijet, jeli, koji želimo ostaviti svoje djeci, onda je to. Jeli. Pokušati shvatiti što je to zapravo, što je to što nam je Krist htio poručiti, što je to što nam je Buda htio poručiti, što je to što nam Krišna poručuje, pogotovo ono, u Bhagavad Gita ili u njegovom razgovoru sa Arjunom. Mi lažemo sebe gdje govorimo, a da, ali to je nemoguće. Kao što je on lijepo, jako lijepo objasnio Arjuni i pokazao mu kako je zapravo lagao sebe, kad čitamo to. Jeli. I Da. opet dođemo do onog wow momenta, pa je, to je tako stvarno. Ali zašto to nestane? Zato što mi veoma brzo svoj fokus maknemo od Boga i usmjerimo ga prema nečemu što je svjetovno, nečemu što naša osobnost od nas zahtjeva. Jeli? Moraš ovo, moraš ono, pa moraš ovo, pa moraš ono. Jeli? I čovjek se treba postaviti pitanje, ali stvarno ozbiljno, jeli, pitanje u smislu, dobro, koliko ja zapravo uistinu stvarno želim zapravo da se sjedinim sa Bogom, jeli. Ili koliko ja stvarno uistinu želim da budem dio, to jest budem promjena koju želim vidjeti u svijetu. I onda ako to stvarno sve postavim, vidjet ćemo da jedan veliki dio nas to ne želi. Jeli. Jedan veliki dio nas ne želi biti promjena u ovom svijetu. Jedan veliki dio nas ne želi čak ni doživjeti osobnu transformaciju. Jeli. Jer osobna transformacija ima jedan veoma bolan period unutar sebe. I to će ti reći bilo tko je prošao kroz nju ili ko prolazi kroz nju. Ja prolazim kroz nju već 15 godina. I sad sam u jednom, mogu reći, najintenzivnijem dijelu od svoje osobne transformacije. I ona je jako emocionalno bolna. Jeli? I ljudi to zapravo ne žele. Zato ljudi više vole koketirati sa takozvanom duhovnošću, sa takozvanim nekakvim praksama, ne znam ja čime, gdje nakon 30 godina kroz koje se pročita 200 knjiga, prođe kroz 1000 radionica, posluša se ne znam ja koliko 1000 sati raznih videa, čovjek ostaje isti, maltene, jeli, u svojoj suštini. Na internetnoj razini on je nafilovan informacijama i veoma lijepo može bratiti riječima, veoma lijepo može govoriti o nekim knjigama, o nekakvim pojmovima i svemu tome, ali suština njegovog života je netaknuta, nepromijenjena, jeli, to jest onoga što se mora zapravo ispoljiti van. To jest, njegova osobnost uopće nije razbijena, nego je samo malo bolje, to je čvršće umaskirana. Ima bolju masku, recimo to tako. I to je zapravo taj problem, recimo, u ovom svijetu, gdje čak i ljudi koji krenu tražiti Boga, zapravo u dubini sebe ne žele da ga pronađu. U dubini sebe ne žele doživjeti transformaciju. Jer pronaći Boga, to znači umrijeti. Umrijeti sebi. Pronaći stvarno Boga. Pred Bogom ne možemo sa svojim lažima. Nema šanse da stanemo pred njega pa da se vratimo opet i nastavimo živjeti svoje svakodnevne živote. Čovjek se zapravo toga jako, jako boji. I to je taj najveći zapravo problem. Dakle,
ne živimo sa Bogom i bojimo se svoje prave prirode. Bojimo se toga da otkrijemo sami sebe. I ja to govorim iz svoga iskustva, jer ovo što, recimo, ova transformacija, moja osobna transformacija u kojoj sam već 15 godina i koja je, još nije ni blizu kraja, jeli, a već je počelo da boli gadnije nego prije 5 godina ili prije 7 godina, jer ulazim dublje u sebe, jasnije vidim sebe, jasnije vidim programe koji me vode kroz život, jasnije vidim svoje strahove, svoje slabosti, svoje licemjere, svoje neautentičnosti, koje su tu unutar mene, jeli. Nekad do prije 3-4 godine sam mogao to maskirati, lagati sam sebi, ja sam dobar, ja sam bolji od većine, jeli. Ali u ovom periodu toga više nema prostora za to. Jeli. Jednostavno, u jednom trenutku svoga života, u jednom trenutku te transformacije, da li sam ja to odlučio sam, ja to tako nekad volim se možda pomisliti, ili je to isto bilo već predodređeno, ili ne znam. Ali u jednom dubokom poniranju samoga sebe sam vidio na trenutak to i bilo mi je strašno i došla je duboka namjera gdje sam rekao njemu, ja se želim toga osloboditi, želim ti predati taj dio sebe, ne želim to više živjeti. Odgovor je bio da li ti to stvarno želiš. Unutar mene jednostavno sam čuo da li ti to stvarno želiš. Da, ja to želim. Ja sam to rekao. Ja sam to rekao, ja sam vidio točno sam vidio proces kroz koji moram proći na brzinu, ali samo vizualno sam ga vidio i intelektualno sam ga mogao shvatiti. Što to zapravo znači? Kada se čovjek mora roditi nečem novom, prije toga mora umrijeti ono što je staro. Jeli. To umiranje tog starog nije ni malo ugodno. Jeli. Tu dolazimo, tu idemo sve dublje i dublje, dublje do samog tog puknuća. Jeli. Gdje puno toga u našem životu otpada. Ljudi nas mogu, jeli, nalazimo se u situacijama, to jest u stanjima gdje nas ljudi vide kao neautentične, slabe, vakvenake, a mi to u tim trenucima stvarno jesmo, jer to izlazi iz nas da mi to vidimo. Jeli. I to je ono što se većina ljudi boji. I ja se toga bojim. Jeli. Bojim se, iako s jedne strane sam jako sretan što imam, jeli, što imam tu milost da to proživljavam, da to vidim na ovaj način, da mogu to promatrati, da mogu rast na ovaj način, ali se bojim toga. Svaku noć kad legnem se bojim šta će biti sutra, jeli, šta će biti za godinu dana, koliko još to duboko ide. Jeli. I evo, ne znam, iz svoga iskustva mogu reći da koliko god to bilo strašno, koliko god to se činilo nemogućim, jeli, svima nama, ako jednostavno kroz svakodnevni život, ono što sam rekla malo prije, teško naći Boga. Ako pokušamo naći Boga u svom odnosu sa svojim, recimo, partnerom, evo, jeli, ja sa svojom suprugom, ti sa Darijom, jeli, ako pronađemo naći Boga u tome što je svaki dan pred nama, u odnosu sa djetetom, mi ga počinjemo lagano razumijevati. Jeli, i on nam počinje lagano davati nekakve impulse koje nas vode sve dublje i dublje u to razumijevanje. Ne znam kako to slikovito ili riječima objasniti. Ali to se jednostavno počinje događati. Snaga za to, što je isto jako bitno za promjenu osobnu i za transformaciju društva, je u onome što se zove molitva. Ali prava molitva. Jeli, gdje mi ne tražimo nekakve glupe površne stvari, da imamo aute, novce, lijepo tijelo, ne znam ja što, nego tražimo da vidimo. Jeli, da vidimo jedni druge. To je ono što ja dugo molim već. Želim da vidim sebe, želim da vidim ljude, želim da vidim čovjeka, da vidim biće. Daj mi da vidim biće, daj mi da vidim svoje dijete, ne kao dijete, nego da ga vidim kao biće. Jeli, da ga ne bi zapetljao svojim očinskim odnosom prema njemu u nešto što onda ja sam produbim svoju karmu s time. Jeli. Oslobodi me toga. To su moje molitve. Jeli. To je moj način kako se ja njemu obraćam. Već, recimo, 5-6 godina. I kad je to postalo stvarno tako intenzivno, to jest kad je to stvarno krenulo dolaziti, prvo to bilo iz moje glave, pa iz moga srca, pa negdje iz dubine mene. I onda kad to došlo malo dublje, kad to iz dubljeg dijela mene počelo ta molitva izlaziti, transformacija je počela. I kažem, evo, po meni uvijek, ja znam da sam nekad ljudima dosadan s time, uvijek se vraćam na Boga, ali svi problemi su zapravo srađuju u sutnosti Boga, u nerazmišljanju o tome što Bog zapravo želi za mene. Jeli, ovaj svijet je preljep, kao što rekao Krist, budi u svijetu, ali ne od svijeta. Živi ovaj svijet, uživaj u onome što jesi, uživaj u svojoj seksualnosti, uživaj u svojoj mogućnosti da uživaš u bezbroj preljepih okusa, ali uživaj to sa svijesti o Bogu.
uživaj sa njime, jeli, uđi s njime u to. Jeli. I onda je to blagoslovljeno, onda je to sveto, jer sve je sveto, sve što je on stvorio je sveto. Jeli. Jedino kada idemo bez njega u to, mi to možemo pretvoriti u nešto što je manje sveto. Ili ako odemo još dublje, možemo pretvoriti u to, u nešto što je grozno, strašno, jeli, ili ono što zovemo zlo. Jeli. Mi to stvaramo. Jeli. Ali izrazito iz toga razloga, jer idemo u život bez Boga. I tu se rađa zlo. Kada čovjek ide u život bez Boga, jeli, u nešto što je puno veće od njega, jeli, i on misli da može sam. U nečem što je ogromno. Čovjek misli da može sam i onda izgubi sebe u svemu tome. I onda u tome gdje izgubi, u djelovanju kroz vlastitu izgubljenost se rađa zlo. Ono što zovemo zlo. Jeli. I evo, to je taj primarni naš problem kao čovječanstva, a rješenje te tame je svjetlost. Jeli. A evo, Krist je tu da nam pokaže kako. Krišna je bio tu je da nam pokaže kako. Šiva nam pokazuje kako. Buda nam pokazuje kako. Višnu. Jeli. Svi oni koji zapravo čine jedno nam pokazuju. Jeli. Pogledaj u mene, jeli, i ja ću biti tvoje svjetlo. Jeli. To je ono što mi, nažalost, veoma često držimo tek u svom intelektu. I ne dozvoljavamo sebi zbog pregršt informacija, mi smo zapravo onemogućeni da to spustimo na dublje razine svoga bića. Jeli. Jer toliko toga kontradiktornog u našem umu ima, toliko tih informacija sa kojima je naš um zaposlen, a mi još uvijek se hranimo, čitamo i dalje, filamo se, jeli, stalno novi sadržaj ubacujemo unutar sebe, da jednostavno um koji ima tu zadaću, jeli, da nešto vidi, jeli, da nam pruži iskustvo i da onda to preda srcu, je postao nešto sasvim drugo. Jeli, on jednostavno nema vremena da bude ono zbog čega je stvoren. Jer ga mi doslovno maltretiramo, to jest mi ga ubijamo sa svim tim iskustvima i svim tim informacijama koje u prevelikim količinama jednostavno apsorbiramo, ubijamo. Nemamo vremena da kontempliramo na tim, nemamo vremena da to spustimo dakle, u svoje dublje biće i da integriramo to. Jeli. I postajemo kao papagaji, kao kompjuteri koji hodaju, koji imaju složene datoteke i u svakom trenutku možemo izrecitirati ono što znamo. Jeli. Ali samo na nekoj internetnoj razini, ne možemo to i doživjeti. Jeli. I to je ta praznina, to je taj problem čovjeka. Gdje današnji čovjek može u nedogled govoriti o ljubavi, o Bogu. U nedogled možemo govoriti, filozofirati o Bogu, o vedama, o znanosti, o svemu. Jeli. Sve mi znamo na internetnoj razini, ali ne možemo to osjetiti. Ili veoma teško to osjećamo. Veoma teško možemo doživjeti tu ljubav, jeli, u pravom smislu. I to je taj najveći problem, jeli. I opet taj ekocentrična strana gdje mi želimo da nas neko voli, tražimo da nas neko voli umjesto da radimo tome da mi volimo. Jer ljubav se kuša isključivo kad je u nama. Kada mi volimo, mi kušamo ljubav. Ako mi ne znamo voljeti i dati ljubav, bez obzira da nas cijeli svijet voli, mi ljubav ne osjećamo, ne možemo da osjetimo. Jeli. Ako ju nismo unutar sebe, da kažem, to hranili, ne hranimo ju svaki dan i pokušamo mi biti ti koji dajemo ljubav. Nauči to kako da ja budem onaj koji daje ljubav. Jeli. Evo malo sam ja to rastegnuo odgovor na Ne, ovo ne, ja pitanje. sam te baš ono slušala ono s totalnom pažnjom, zato što su inače to upravo teme koje mene najviše interesiraju i meni su osobno najdraži podcasti kad se priča o tome, o Bogu, zato što ne možemo mi odvojiti duhovnost od Boga. Ja znam da puno ljudi ne voli tu riječ Bog, ali ja moram upotrijebiti neku riječ. Ne, to. Vede kažu Bhagavan, izvor sveg obilja, pa neko će reći izvor, prauzrok, ali da budemo ono praktični, kažemo Bog, jednostavno neodvojivo je to Bog od duhovnosti i sve ovo što govoriš je i moje osobno iskustvo i jednostavno to su kao nekakve, ti si u stvari prikazao cijelu jednu lepezu, stepenice u stvari napretka duše od one prve faze čistog pukog interesa, površnog interesa, mehaničkih molitvi, preko razvijanja sve dublje i dublje želje do tog znanja koje postaje zrelo i spoznato i tog spoznatog znanja koje se pretvara onda one prve
prve stupnjeve, prve pupoljke ljubavi do potpuno rascvjetale ljubavi prema Bogu. Tako da to je jedan vrlo, vrlo dugotrajan proces i zaista je potrebno vremena i treba cijeniti svaku stepenicu puta čovjeka koji ima bilo kakav interes u tom smjeru. I ne treba ga kritizirati, a vidi ti si to, a vidim kao trebao bi biti već tu. Ne, on je na tom... Na tom levelu sa razlogom da to apsolvira i onda ide dalje i dalje i dalje. Tako da super si ovo sve nekako onako i sistematizirao, u stvari to stupnjevanje duhovnog napretka. Evo. Puno ti hvala na tome, meni su stvarno to predivne teme i je puno, imamo i previše informacija danas i previše. Ali problem je u tome što su to samo informacije, ali mi tragamo za transformacijom. A da bi došli do transformacije, potrebno je primijeniti znanje u praksi. To je moć. Primijenjeno znanje je moć. I zato je potrebno i tihovanje, i vrijeme, i stati sam sa sobom. I jednostavno, potrebno je vrijeme. Ne možemo preskakati stepenice, ne možemo ići na neka instant rješenja. Evo, ajmo sad malo u principu pitanje, krenula sam u smjeru današnje situacije u svijetu, pa si komentirao kako nasilje nije odgovor na nasilje. Nedavno sam pripremala jedan tekst za jedan video na Atmi kako dolazi do tih društvenih promjena, pa nekako ljudi koji su se bavili s time su to sistematizirali u nekakva tri levela. Kao jedan je... razvijanje paralelnog sustava, paralelnog društva. Jedan je neposluh, građanski neposluh. Treće je revolucija. Jel? Ako neko na tebe ide silom, a ti moraš se obraniti. Jel? Ono. Tako da svi ti koraci su neophodni, ali onaj glavni korak koji je najlakši, ali i najteži, je buđenje. Znači je duhovna promjena u nama, gdje mi shvaćamo da na ovom svijetu ima dovoljno za svih, ali dovoljno za svih ne u smislu pohlepe, svačije pohlepe, nego jednog jednostavnog življenja, a visokog razmišljanja. Znači, poanta života nije nagomilavanje materijalnih dobara, ovo ono, nego jednostavno življenje u skladu sa božanskim zakonima koji god to bili. I onda ne bi nikad bilo problema, ali to je jedno utopističko gledanje u današnjem svijetu. Da. Mi ne živimo u raju, živimo tu gdje živimo i zbog toga postoje ali razni načini. I sad bi ja tebe u stvari htjela pitati, jer ti si napisao gomilu tekstova kroz ove tri zadnje godine koje smo mi objavili na Atma portalu. Mnogi od njih su bili cenzurirani, naravno, i Atma portal, joj stalno mi spadaju ove sluše, i Atma portal je dobio mnoge, mnoge strajkove i od Facebooka i od YouTube-a zbog tih tema, jer smo se nalazili tri godine i još uvijek se nalazimo u vremenima cenzure, u vremenima medicinskog fašizma, u vremenima manipulacije, guranja raznih agendi koje su protučovječne u stvari. Kako ti gledaš u stvari sadašnje trendove? Što je ono što bi se moglo recimo dogoditi? Koje su nekakve opasnosti koje bi trebalo pripaziti? Jel? Što nam priprema ova mračna strana? A onda ćemo malo i o rješenjima. Pa, ja mislim zapravo prvo da se nekako zaokružimo to. Mislim da ovo nije prvi put da se događa na ovoj planeti. I da, definitivno. Da, i da zapravo ishod bude uvijek isti, je li, na kraju. Je li, do sada je, po svemu sudeći, uvijek bio isti. I sad se nalazimo opet u jednom tome ciklusu, zapravo u kojem nema nekog rješenja. Je li. Ovo što se danas događa je na neki način poziv pojedincu da se odvoji. Rećemo to tako. Jeli? I ja to tako vidim. Znači, većina ljudi se neće s tim složiti. Ali kada vidiš ovo društvo u kojem živimo, gdje je ta cenzura i namećanje krivih vrijednosti i sve to, i da to dolazi zapravo kroz autoritete koji su nas kao djecu učili da su pravi autoriteti kojima trebamo vjerovati, kojima možemo povjeriti svoju sigurnost. Dakle, to je zdravstvo, to je školstvo, to je politika, dakle, policija, vojska. Dakle, mi smo učeni da tome možemo, da oni brane nas, da oni štite naše interese. Jeli? I kod većine ljudi to uvjerenje još uvijek je jako, jer ljudi vjeruju autoritetima, tim.
Kod nas koji polako počinjemo da se budimo, je li je malo drugačija percepcija i mi vidimo zapravo da to nema smisla, je li nikakvoga. Ali što učiniti? Je li, ne možemo mi ništa to puno zapravo napraviti. Kraj je već određen i on će se zapravo dogoditi kao što se uvijek dogodio. Je li, u tome kraju će se naći ljudi koji će živjeti, kad će to biti, ja nemam pojma. Mislim, da kažem kraj jednog ciklusa, je li, koji se događa na planeti non stop, ti ciklusi. I ljudi će se, neki ljudi će se naći u tim vremenima. Možda mi budemo, je li, za našeg života još svjedočali tome, je li, o čemu piše i Kali Juga i otkrivenje u Bibliji, ne znam nija. Uglavnom, neki ljudi će biti prisutni svojim tijelom, je li, svojom osobnošću u tome. I to će biti jedan svijet u kojem će stari umirati, u isto vremeno će stari svijet umirati, je li? Ovaj svijet koji danas vidimo, u kojem jesmo, koji, je li, promatramo ispred sebe, to je ovo društvo, koje će umirati pod teretom vlastitih laži, jer društvo je, društvene vrijednosti su izrađene lažima. A laž ne pripada vječnosti, laž, je li, ona ima svoj nekakav rok trajanja, je li, možemo je hraniti dugo, dugo vremena, je li, ali na kraju krajeva ona se sruši pod svojim vlastitim teretom. I ovo društvo zapravo se urušava, je li, ovo je zapravo početak urušavanja. To traje već duže, nemam pojma. Mi sada, mi uvijek mislimo da je početak. 60-ti svi su tako, je li, ne znam, na Woodstocku govorili o isto ovome. Isto su mi sada govorili. Vidili su iste probleme u svijetu. Isto su govorili, dolazi neko bolje doba ili dolazi kraj, ne znam nije što. Tako mi to isto sada vidimo. Mi ne možemo reći točno na koje, gdje smo mi sada na toj skali. Ali je činjenica da staro mora umrijeti, a paralelno se uvijek rađa novo. I na nama je da odaberemo, zapravo. Da li želimo umri sa starim, da li ćemo toliko, znaš ono kao ovisni stav, ja mogu iskustiti, ja vidim da me ona uništava, ja vidim svaki dan, sam svjestan toga da me oduzima život, da me vodi ravnu smrt, ali ja ne odustajem od nje, ja nisam odustajao od nje, ja bi umro, da se to meni dogodilo, ja bi vjerojatno ne bi bio danas ovdje, da nisam imao to iskustvo koje sam imao. Jednostavno, iako sam bio svjestan toga da se ubijam, ja sam se ubijao i dalje. Nisam mogao odustajati od svoje vlastite smrti. Društvo je, recimo to na ovo društvo, isto to se događa. Globalno gledajući čovjek, svaki čovjek, koliko god bio zaslijepljen, on jednostavno shvaća da ovako ne može dalje. Jer ovim tempom, u ovom smjeru, ne možemo daleko, nećemo još daleko dogurati. Ali ne odustajemo od svog kraha, kao kolektiv. Mi jednostavno ne odustajemo od svoje smrti, od svoga samouništenja. Mi idemo pravno u to, jeli, guramo dobro i sve smo brži i brži, ubrzavamo taj proces. Međutim, uvijek su neka vrata otvorena. I to je ono zašto se opet vraćamo na taj važnost duhovnoga samorazvoja. Jer nam ono omogućuje da vidimo ta vrata. I ona on nam daje snage da se usudimo zakoračiti kroz ta vrata. I biti dio novog svijeta koji se rađa, onog svijeta koji će ostati kad ovo društvo umre, kad se ovo društvo sruši pod teretom svojih vlastitih laži. Što znači taj novi svijet? Neko će reći ono, građenje zajednica, je li, isto mišljenika koji će živjeti negdje u šumi, ne znam ja što. Neko će reći to, neko će reći nešto drugo. Ali ja mislim da unatoč da je zapravo ono što rađa novi svijet i oni ljudi koji će ostati u novom svijetu su oni koji nisu dozvolili da unatoč svemu što se događa oko njih, nisu dozvolili da vjera i ljubav budu ubijeni u njima. Jeli? Nisu dozvolili sebi da mrze. Pa čak ni one koji to rade. Nisu dozvolili, onaj koji ne dozvoli sebi da mrzi krvnika koji ubija njega i njegovu obitelj, to je onaj koji će ostati u novom svijetu. Jeli? U tom novom svijetu koji se rađa. I to je iznimno teško. Jeli? Jako je teško imati ljubav za svog krvnika. Jeli? Jako je teško razumjeti onog koji oduzima slobodu tebi, tvom djetetu, tako, i tvojim bližnjima i ljudima koji voliš, općenito svima. Ali to je put, to je način, to je ono, to je zadnji test, zadnji filter zapravo koji određuje tko ostaje u novom svijetu, a tko umire sa starim svijetom. Umire, doslovno, je li? Što god to značilo, je li? Ali ta doslovna smrt je opisana, recimo, u tim spisima, je li? Onaj koji ne odustaje do kraja od svoje propasti, unatoč svim pokazateljima koji su mu predočeni,
unatoč svemu što mu je pokazano, jeli, onaj koji ne odustaje, on ide u svoju propast, svoju konačnu propast. Što god to značilo, to može biti onaj pakao u kojoj gori Biblija, to može biti ne znam nija što, jeli. Ali ovo, evo, sačuvati ljubav i vjeru u dobro, jeli. Ljubav kao ljubav i vjeru u dobro, sačuvati unutar sebe. Ne dozvoliti ničemu što je okolo nas, da nam to, pa makar mi cijeli dan bili ono, pod emocijama, i gdje smo, sad smo ljuti, sad malo mrzimo, sad malo ovo, ono, kad na večer legnemo u krevet, kad ono, odemo, jeli, malo odmantramo, ne znam što, ko šta radi, kad odradimo neko svjesno disanje, ne znam ja što, i kad se opet nađemo sami sa sobom unutar sebe, ako tu nema mržnje, i ako nema zamjeranja, i ako vjera je netaknuta, jeli, to znači da smo još uvijek na toj frekvenciji koja ostaje, na frekvenciji novog stvaranja, jeli, to jest u stvaralačkoj zraci. Jeli. Još uvijek smo svjetlost, recimo to tako. I mislim da je totalno besmisleno zapravo pokušati na ovaj način kako većina nas to radi. Jeli. Ja radim još uvijek to, jer jednostavno ne znam drugačije, svi mi to radimo, ali je s jedne strane besmisleno zapravo verbalnim putem pokušati ukazati nepravdu. Jer nepravda je očigledna. Jeli? Svi vidimo nepravdu. Imaju ljudi koji žele da ju vide, imaju ljudi koji ne žele da ju vide. Onim ljudima koji vide i koji žele da ju vide, njima ne moramo govoriti ništa. Oni vide, kao i mi. Jeli? A ljudi koji ne žele da ju vide, njima nema smisla govoriti. Jer oni ne žele da ju vide i oni neće vidjeti. Jeli? E sada ima, vjerojatno je ona treća grupa koja je negdje između toga. Jeli? I zbog njih vrijedi. Ja uvijek sebi kažem, zbog njih vrijedi, zbog tih ljudi, jer ja sam bio u toj, jeli, recimo tako, nekoj grupi koji sam se lomio u nekom periodu svog života i onda određeni ljudi koji su podijeli svoje iskustvo, da li kroz tekst, da li kroz video, jeli, određeni tekstovi koje sam pročitao na vašem portalu su mi pomogli u tome da ja sačuvam svoju vjeru. Jeli. I pomogli su mi u tome da odaberem ono što je bilo teže odabrati u tom trenutku. Jeli. Dakle, ne ići u konformizam, nego odabrati ono što je teže. Jeli, nekakav, ne, ono, iz ove osobnosti. Jeli. Tako da, s jedne strane vrijedi, ali je besmisleno ići u tolikoj granici da se to toliko crpi da do te mjere da ti onda više nemaš vremena, snage, niti volje za odnos sa Bogom, odnos sa svojom obitelji, jeli, Da. i da to zapravo i da to počne zapravo gušiti tu ljubav unutar tebe. Jeli. To je ono što si ne smijemo dopustiti. Ako vidim da se to događa, to onda treba stati s time. Jeli. Slažem se. Uvijek će biti, uvijek postoje ljudi koji daju, znači ja mislim da to tako je i složeno. U određenom trenutku ti dobiješ taj impuls da radiš to i da radimo to, da pišemo, da upozoravamo to i odradimo, damo svoj udio. Ali Bog zna koliko to košta. Jeli. On zna koliko to nas iscrpi. I u jednom trenutku jednostavno treba stati. On da impuls, ona zna kad je dosta. Jeli. Znači, stani, dolaze drugi ljudi koji govore. Uvijek se mijenjaju ti ljudi. Uvijek dolaze novi koji Tako ukazuju, je. koji upozoravaju zbog te srednje grupe koja je ni tamo ni vamo. Jeli? I to je ono što zapravo, ali većina ljudi, opet dolazimo tu do one samo važnosti, gdje ljudi kad dobiju taj impuls, tu jeli, poruku od Boga, ili poziv, sa stani, posvijeti svoje obitelji, jeli, zbog te samo važnosti, jer je stvorio svoju sliku, nekakvu vrijednost vanjsku, jeli, stvorio je, Da, on je sad ja sam veliki sad, aktivist. to je to, da. Ja ne odustajem od toga po cijenu svega, jeli, recimo. Znači, tako ta osoba može pomisliti. Jeli. To je ono što je, jeli, ja sam to stvorio. Ne može, čak i ako, ne znam, ja, moja supruga kaže, pa dosta je više, pa daj, jel ti vidiš da imaš ženu i dijete pored sebe, jeli, koji te trebaju, koji žure za tobom. Jeli. Ali treba im vidjeti koliko ljudi mene treba na Facebooku. Jeli. Recimo, to tako ispada. Jeli. I onda ljudi se rastaju zbog toga. Ljudi žrtvuju svoje obitelji zbog čega jeli, napravi tako jednu veliku grešku, žrtvovati svoju obitelj, jeli, odnose unutar svoje obitelji, žrtvovati ljubav jeli, koja živi u toj obitelji zbog nečega što zapravo ima daleko manju vrijednost. Jer nismo mi sami u tome, to je ta toliko samovažnosti. Dolaze ljudi, tu su uz nas ljudi koji preuzimaju taj posao i dalje ga rade. Jeli. Ali stvar u tome da do rješenja na kraju krajeva taj trud je uzaludan. Jer krah svakako dolazi. Smrt ovog društva, ovih vrijednosti dolazi. Jednostavno,
I nije ni pametno da mi želimo da one opstanu te vrijednosti. Ja ne znam zašto se mi kao društvo uopće toliko trudimo da sačuvamo vrijednosti ovog društva koje su nakaradne, jeli, koje nam oduzimaju djecu u radnim godinama da ih, ono, kako kaže to, da napravi indoktrinaciju nad njima, jeli, da im oduzmu masu, da im oduzmu vjeru, da ih pretvore u poslušne robote, jeli. Dakle, mi dopuštamo, mi želimo sačuvati te vrijednosti, umjesto da želimo ih transformirati, jeli, na način da jednostavno to sama spomenula kroz nekakav građanski neposluh, jednostavno se odlučimo zbog nečega što je vrijednije riskirati ovo što je manje vrijedno. Pa šta god to meni donijelo u život, ali ako ja sam čvrsto sa Bogom u odnosu u tome, jeli, ja se ne bojim ničega. Jer nijedan svjetovni zakon, nijedan svjetovni sudac jeli, ne može protiv njega. Ali samo ako sam ja čvrsto s time, to jest načisto s njime u tome, jeli, i imam čvrst odnos i svakodnevnu predaju i svakodnevno samopromatranje gdje ja vidim sve svoje slabosti, gdje detektiram svoje licemjerje, gdje detektiram svoju neautentičnost ili sve ono što zapravo želi raditi samo za sebe ili, a ne za Boga. I da onda to predajem. I onda smo mi zapravo zaštićeni. Onaj koji nije sposoban u to vjerovati, da unatoč svemu što se događa u ovom svijetu, unatoč tome što on može biti stvarno okrutan, ako postoji taj odnos sa Bogom, jednostavno se ne može ništa od toga dotaknuti. Ili, ako nismo spremni vjerovati to, onda ne vjerujemo u samoga Boga. Ili, u to da on će nas zaštititi. Ili, on koji kao svaki ili roditelj, ili majka, ili otac, će zaštititi svoje dijete i on će nas isto tako zaštititi. Ili. I postoje svjedočanstva koje nam govore o tome. Ili, recimo u Bosni gdje u trenucima dok su majka i kćer mole u Srebrenici, gdje su molile, ulazi vojska i prolazi pored njih, one su čuče u ćošku pored zida, jeli, vojska prolazi pored njih, ne vidi ih. Jeli. Jer one su bile totalno predane na jednoj totalno drugoj dimenziji, na jednoj drugoj razini, nevidljive ovim niskim strastima, nevidljive ovim niskim jeli, frekvencijama, vibracijama, što, kako god to da već nazovemo. To je dakle taj jedini put i toga treba biti svjestan. Ovaj svijet je takav kakav je. Ovo je dimenzija koja ima svoju ulogu u apsolutnoj kreaciji. Jeli? I veoma teško to shvatiti, opisati što to može značiti. A ja bih rekao da su ovdje prisutni u isto vrijeme raj, pakao i čistilište. Jeli? U isto vremenu su prisutni ovdje. S time da je primarna zadaća ove dimenzije čistilište zapravo. Jeli? Ja bih to tako nekako rekao. Ono, ako ćemo koristiti riječi, termine koje poznajemo, koje većina ljudi poznaje, gdje nam je sve dostupno, jeli, gdje sve možemo otići u raznim smjerovima, jeli, i jako je mnogo zamki. I da onda kroz mnoga rođenja u ovoj dimenziji zapravo mi Učimo. u jednom rođenju zapravo jednostavno da učimo jednom trenutku, dođemo do toga gdje kažemo sebi iz nekog dubljeg dijela sebe, aha, to je to. Ne želim se više za ništa boriti osim za to. Jeli. Ovo je jedino vrijedno. Jeli. Ovaj svijet će biti sačuvan svakako. Čovjek ga neće nikad uništiti. Jeli. Čovjek će uništiti sebe, ali neće uništiti ovaj planet. Može ga uništiti, ne znam. Ako ćemo ići nekim pričama o nekakvim vanzemaljcima, pa možda može doći neko koji je jeli, daleko moćniji pa da uništi ovaj svijet. Jeli. Kao što kažu da je Mars nekada bio sličan Zemlji, da su tamo živjeli nekakav bića, danas je pustinja. Tko zna, ali to nije naša stvar da mi dobro razmišljamo. Ono što je bitno je to da shvatimo da je duhovna duša, ali jatno, paramatno, naša duh je zapravo naš, jer, da je besmrtna. I da bez obzira ako se ova dimenzija uništi, ako neko uništi, ako više ne bude postojala, ona će biti na drugoj dimenziji, ona ne može nestati, stvoriti se nova dimenzija za nju, no tako, taj novi svijet, no, nova zemlja. I to je jedna velika klopka, evo sad to pitanje koje se postavilo zapravo kako ono, današnji čovjek, jeli, to je današnje društvo, koje su opasnosti, sve opasnosti, jeli, i na koji način zapravo spasiti to nešto, kako to, Kako donijeti promjenu taj spasiti dušu u današnjem svijetu? To bi možda bilo ispravnije. da, kako spasiti dušu, to je ono što bi, to je to pitanje koje bi se trebalo postavljati, kako spasiti svoju dušu. Jer sve ovo drugo, ona je ona što koja ostaje, jeli. I mislim da je najveći grijeh čovjeka taj, najveći grijeh koji mi, ako postoji recimo grijeh, ja sam u tom dubokom iskustvu, prije 15 godina zapravo mi je on pokazao da ne postoji grijeh, jeli. Sve ima svoju namjeru, čak i zlo, jeli. I ono, to je teško shvatiti, ali recimo to tako. A ako postoji nekakav grijeh, to je ono kada mi sami ranjavamo svoje biće zbog gluposti, svoju dušu.
kad ranjavamo zbog površnih stvari, jeli, kroz stvarnost, jeli, na strašne načine zapravo mi stavljamo svoju dušu u stanje patnje. Jeli. Jer emocionalna patnja je patnja duše. Duša pati zbog emocionalne boli. Znači, ono, veoma često se olako zna reći ja nisam ovo tijelo, ja nisam ovaj um, ja nisam ove emocije, ja nisam ovo, ja nisam ono. Ne, mi smo sve to. Jeli, dok god smo u tome, mi jesmo i to. To je dio nas. Jeli, na kraju našeg puta mi nećemo biti to. Ali to je na kraju puta. Jeli, recimo to tako, na kraju puta. Kad duša bude oslobođena, recimo to tako. E onda više nismo to. Ali dok je duša upetljana u sve to, ona pati zbog toga. I te kako je bitno da budemo svoje tijelo. I te kako je bitno da budemo svoje emocije. Jeli, jer ako smo mi svoje tijelo, ako smo mi svjesni svoga tijela, ako mi volimo svoje tijelo, dajemo mu pravu ljubav, jeli, onda samim time ono postaje jedno kvalitetnije vozilo. Jer nije isto otići preći 7000 km ne znam, u Pelici jeli, bez klime i u novom vozilu koji ima klimu i koji ima jači motor i sve. Jeli. Tako isto s našim tijelom. Jeli. Ako ga volimo, ako ga pazimo, jeli, ako smo ga svjesni, jeli, ono će nam itekako poslužiti. Ono itekako nam može pomoći da mi dosegnemo stanje Kristove svijesti. Jeli. Zato ga Krist kroz svojim simboliku i prikazuje kao nešto jako, jako lijepo. Zato je Bog utjelovio se u obliku Krista. I zato je na kraju tijelo upravo ono što je stavljeno u fokus. Zašto je stavio tijelo u fokus na križu? Jeli? Upravo zbog toga da vidimo to. Jeli? Što znači? Šta znači biti u ovom svijetu? Razapet kao Krist. Između svojih težnji, između težnji za ostvarenjem sa božanskim, između težnji da ostvarenjem sa zemaljskim i ono kako smo razapetili, jeli, između ti težnji da se ostvarimo u svemu onom što zovemo moje, moja obitelj, moja karijera, moje ovo, moje ono. Mi smo razapeti, jeli, tu, između toga. I tijelo ima tu, mi moramo skinuti svoje tijelo sa križa. Jeli. Mi ga moramo skinuti. Simbolično to je tako prikazano. Mi ga moramo skinuti sa križa. Jeli. Prestati razapinjati sami sebe. I dopustiti da kroz njega se uzdigne ta Kristova svijest. Uzdignut Krista unutar sebe. Jeli. To je zadaća recimo tragatelja, ili uzdignut svijest, jeli, uzdignut Krišnu unutar sebe, uzdignut Šivu unutar sebe, dotaknuti njihove dubine. Jeli. I, to su te nekakve zamke jeli, na koje moramo gledati, moramo biti toga svjesni, ono, što je više moguće, razgovarati. Zato znam samo vedama, ono, jedne osnovne tih nekakvih aksioma, ono, poruka ili učenja, kada vam kažu pazite sa kakvim ljudima ste okruženi. Jeli? To je jako sa kim važno. Se družite. E to, o čemu razgovaramo svakodnevno? Da li razgovaramo o stanju u politici? O tome da li je u redu ili nije u redu što je L3 ide na Euroviziju, ne znam ja što. I o tim svim nekim površnim temama. Ili razgovaramo o Bogu na način da pokušavamo kroz razgovor shvatiti malo, naučiti nešto više o njemu. Jeli? I što je ono što bez sami u svojoj to glavi razgovaramo, sami sa sobom, što se vrti u našem umu? To je to, da. To je, ja uvijek kažem isto, kada se neko javi na nekakav individualni razgovor sa mnom, jeli, uvijek to nekako ide u ovome smjeru. Da usmjerim osobu da se što više zapravo razgovara sama sa sobom. Jeli? Da stavi sebe pred sebe. Jeli? Da stavi svaku osobnost. Ako danas sam primijetio da je nešto me trigeriralo, da je nečija riječ potaknula zavist unutar mene. Ja želim zapamtiti tu osobnost i idem onda na večer postaviti ispred sebe. Idem porazgovarati s tim dijelom sebe, da vidim zapravo o čemu se radi. Jeli, da na taj način čovjek preodgaja samoga sebe. A ono što mi zapravo radimo je da bježimo stalno od toga. Jeli. Da. Jeli. Mi ne želimo se suočiti sa time. I to spada pod ono što si rekla, nije lako naći Boga. Jer nije, zato što se moramo baviti takvim stvarima, moramo se baviti samim sobom. Jeli. Moramo biti na puno razina prisutni unutar sebe. Jeli. I ne dopustiti sebe da nas neke prelijepe riječi ili neke prelijepe citati, ne znam ja, koji danas kruže, da nas tako lako vjeruje kako mi nismo ovo tijelo, da mi nismo ovaj um, i da mi nismo ove emocije. To je, na taj način mi poričemo Božje djelo. Jeli. Jer nas on stavio tu da budemo to u ovakvim kakvim jesmo, jeli, u ovim okolnostima i nemamo pravo to poricati. Mi jedino što možemo reći, da, ali ja mogu nadići ovo. Jeli. Ja jesam to, ali ne moram to biti vječno.
ja mogu nadići ovo. On me zove da idem bliže njemu, da se dižem stupanj po stupanj do njegovih visina, što god to značilo. Odmah je treba isključiti mentalnu sliku o tome šta to stvarno znači. Da li ću ja postati sunce u sljedećem životu ako nađem ovaj planet, ili ću postati mjesec, ili ću postati ne znam nija što, ili ću postati neko duhovno, svjetlosno biće. Ili. Činjenica da je sunce isto biće, neka velika duša koja sija, koja toliko sija je da daje život nama ovdje, na ovoj planeti. Ili. Ali to su neke stvari do kojih čovjek dolazi u svetosti samoga sebe. Mi smo, nažalost, previše u svemu osim u sebi. A najsvetije mjesto, najsvetiji hram u koji možemo zaći je naša unutrašnjost. Jer tu sve počinje i tu se završava. Sve priče o nama su počele tu. I je okolina ukucala program u nas. Ali mi smo razvili film unutar sebe. Kroz svoju percepciju, svoje emocije, svoje shvaćanje, svoje razumijevanje, mi smo razvili film o samome sebi. I nas boli jedino naša percepcija nas sami. Nas ne boli tuđa percepcija. Jeli? Nas boli naša percepcija, nas, našeg života. Jeli? I zapravo jedini problem u našem životu je upravo to što odjekuje u našoj glavi. I to je te slike koje nam dolaze u našim mislima. A jedini način se toga oslobodimo je to da sjednemo i da počnemo razgovarati sami sa sobom. Jeli? Da počnemo razumjeti, aha, to je zbog toga i zbog toga. I to nije tako teško, zapravo. Jeli? Je bolno, ali nije teško za izvesti. Ja kažem, neko kaže, ja to ne mogu, ja to ne osjetim. Sjedi malo duže što si ti rekla, ono, jeli, ono, ne možemo otići, evo, znaš samo, ono, treniraš, ili baviš se i ideš na fitness i treniraš i pokušavaš održati svoje tijelo zdravim, jeli, i da te vodiš što dulje kroz život. Kad si krenula, nije bilo jednostavno, ono, imaš jednu sliku sebe u glavi, sad treba doći do toga. I koliko je trebalo truda i znoja da dođeš do toga, tako. I tvoji rezultati su došli tek nakon koliko, nakon godinu, 2 ili 3 dana. Jeli. A mi očekujemo nečem što je puno kompleksnije, rezultate u roku 5 sekundi ili 5 minuta, ne znam, nije, jedan dan. Ne, trebaju godine i godine i godine, sada ne, jeli, da bi počeli rezultati dolaziti. I nažalost živimo u jednom vremenu gdje brzo živimo, gdje ljudi nemaju vremena za to. Jednostavno nemaju strpljenja. Nažalost, misle da nemaju jednostavno ta, ono, mi Znaš želimo zašto instant. nemaju vremena? Znaš zašto nemaju vremena? Zato što ne žive u sadašnjem trenutku. To je to, baš to, odlično rečeno, da. To je jedna velika laž kad ti neko kaže da nema vremena za nešto. Uopće nije poanta o tome. Poanta je u prioritetima. On ne želi izdvojiti vrijeme za to. Znaš, to su izlike. To je to, da. Uviđem navič, mi uvijek imamo opravdanje, uvijek. Ako promatram malo sebe, uvijek će doći opravdanje. Uvijek za I dok sve. god je tako, dok god je tako, nema istinskog duhovnog napretka. Dok god sebi pričamo te priče. Upravo to. Da, upravo to. I dobra je stvar kad primijetimo to, da se pravdamo. Jako je dobro kad to primijetimo i onda kad krenemo promatrati to što smo primijetili, to lagano gubi snagu. I to je jedan taj proces. To je nešto što ja, recimo, možda nekad budem često grub u svojim tekstovima, ali pogotovo u nekim grupnim radionicama, ne znam ja, gdje onako kritiziram, no, tipa Krišnamurti, je li? Kritiziram današnju duhovnost. I tu nekakvu zanešenost nekakvim manifestacijama i ne znam nija čim sve ne, je li? Sve to je, mi manifestiramo cijeli svoj život, mi manifestiramo ovo što živimo, je li? Na neki način, je li? Ali treba paziti nekako gdje povući tu granicu. Zapravo. Ne znam kako to točno izraziti. Ali ovo što se danas događa, unutar današnje takozvane duhovnosti, zapravo radi isto ono što radi religija kao institucija. Udaljava čovjeka, udaljava istinskog tragatelja od samoga Boga, od samoga smisla, od onoga za čime on uistinu traga. Udaljava ga na tako ružne načine, koji su tako podli, jeli, a o kojima je govor opisano i u Kali Juge je to opisano i u Bibliji je to opisano. Jeli. Dakle, i u Vedama govori o Kali Jugi, jeli, i u Bibliji je to opisano na koji način će se to događati. I to se upravo sad događa. Gdje imamo puno farizeja i pismoznanaca, recimo tako, jeli, ono, Da, pojam iz razumijem. Biblije. Jeli, Da. gdje lijepim riječima, riječima koje lijepo zvuče, milozvučnim riječima, je laž zapravo obučena u ruho istine, jeli? I pretvara na jednu poluistinu koja je toliko razorna
Jer istina sama po sebi je bezopasna, to jest laž, bezopasna sama po sebi. Jer ona je očigledna. Znaš ono kad neko te laže, onako, bez, neko ko nema sposobnost laganja, kad samo laže, kad čista laž, ti odmah to vidiš, tako. I to više Da. nema opasnost za tebe, ti to jednostavno vidiš, to je laž i to više nema nikakve utjecaja. Ali poluistina koja je iznešena kroz lažnu mudrost, kroz lažnu ljubaznost ili kroz To je raz, za, ne ili znam, ono, sve to znaš, laž. ili ona mantra kroz pandemiju, to je za vaše dobro. To da, takve stvari. To je nešto što je jako opasno, je li? I što zapravo možda čak i Udaljava, najviše šteti. ali Da, vidi najviše ovu šteti donosu. stranu. Apsolutno se slažem, ali vidi ovaj pogled, na primjer, da li će iskrenog tragatelja, da li će on naići na lažni proces, da li će njega nešto zbuniti? Ja uvijek mislim da u principu svak nađe ono što traži. Šta Da. misliš o tome? Pa ja mislim da bi postao znači, istinski tragatelj, prvo mora kušati svaku kušnju. Mora proći te neke lažne To je učitelje i to. ono. To je to, da. I svoj osobi. Meni je bilo, mislim, ja sam u tom procesu sada, Ines, jeli, gdje meni se ljudi javljaju jer na osnovu mojih tekstova i ne znam ja čega žele da ja njima nekom aspektu života, recimo, pomognem. Da. I je to svjesno disanje, ne znam ja što, jeli. I to je iznimno, ja mogu to stvoriti neku prelijepu priču sad, recimo da zarađujem nekakav novac. Ja točno znam, moj internet je dovoljno napredan da stvorim jednu prelijepu priču koja će biti poluprazna ili polupuna, recimo to tako, ali će lijepo izgledati, bit će lijepo upakovana i mogu napraviti nekakvu udrugu, nekakvu školu, ne znam ja što i zarađivati veliki novac. Jeli. Znam točno korake koje moram napraviti da bi to funkcioniralo. Jer dugo sam već u tome i dugo proučavam sebe i dugo proučavam ljudsku psihologiju i vidim jasno je što ljudi traže, jer daj ljudima što traži, eto ti dobit, jeli, ali ne želim to napraviti. Iz jednog jednostavnog razloga, jer znam da ja nisam nikakav učitelj. Jeli. Iz toga što hvala Bogu, dovoljno jasno sebe vidim da nisam adekvatan za tako nešto. Ja mogu na osnovu svoga iskustva pomoći nekome ko prolazi slično iskustvo koje sam ja prošao. I to je uglavnom ono čega se držim. Jeli, zašto vježbe disanja, recimo, zašto toliko o tome, zašto to, zato što se mene to spasilo. Jeli. I zato što sam pronašao da je to jednostavno promatranje daha, bez da stvaramo njega ikakvu, ne znam, znanost. Jednostavno promatranje zapravo dovodi do toga da mi svoj um stavljamo pod utjecaj naše svijesti, gdje mu svijest kaže sad sjedi tu i promatraj. I on promatra 5 sekundi pa razmišlja, ne znam ja, o nogometu, pa ga svijest vrati. Kao majka dijete, sjedi tu i gledaj, sjedi tu i uči, sjedi tu i promatraj, jeli? I to je toliko moćno, jer um je takav, on veoma brzo poprima, kako se veoma brzo mijenja, jeli? I što ga više stavljamo u stanje promatranja, jeli? On postaje tiši. On sve manje prestaje, kaže, više nije onaj razigrani majmun koji samo analizira, ne znam ja što, kako ga ili često opisuju, nego on poprima kvalitetu promatrača. Jeli. I samim time zapravo on kreće da služi svijesti. Jeli. I onda se mi zapravo spajamo jeli, sa našim srcem. Bez toga je nemoguće, jer smo previše isprekidani. Ako ćemo vjerovati, recimo, Joe Dispenzi koji kaže da je svega 5%, ne znam ko to, ja mislim da on to rekao, ono, često kaže, da smo svega 5% mi prisutni, a 95% smo pod utjecajem nekakvih posvjesnih obrazaca, ne znam nije što je zapravo, kad malo probacimo sve vidimo da Da. smo odsutni, jeli? Ovaj način da mi zapravo kroz ovakvu svjesnu vježbu, svjesno disanje, promatramo jedan, nešto što je konstantno u nama, da, naš dah, mi zapravo kondicioniramo svoj um i na taj način širimo svoju svijest. Jer naš um je manje rastrešen, mi smo više fokusirani, više smo u sadašnjem trenutku, imamo više mogućnosti, više vremena da bivamo u svojoj svijesti. Jeli? Dakle, svjesno disanje se vraća u našu svijest. Zato se zove svjesno disanje. I to da se vratim na ono, jeli? To je ono što ja mogu reći ljudima iz svoga iskustva. Jeli? Ali u nikom slučaju sebe ne želim staviti u ulogu nekog učitelja, jer još to nisam, jeli? Niti zapravo želim, imam neku želju da to budem.
iako mi se ljudi javljaju, jeli, želim ostati nekako usmjeriti čovjeka prema ovom, svemu ovom što sam danas razgovarao s tobom. Da čovjek pogleda u to, jer to je unutar nas. Zadnje, kad sam bio u bolnici, ležao u krevetu u bolničkom prije 16 godina, dakle, kad je bilo to moje iskustvo, zadnjih, recimo, pola sata ili sat vremena, Kristove prisutnosti u sobi sa mnom, jer gdje sam ga bio apsolutno njega svjestan, vidio sam ga kao siluetu, jeli, koja je stala pored mene. Osjećaj kojim sam se ja nalazio, to je nešto što je ono, zbog njega sam si dao to duhovno ime Ananda, eto to opisuje to, jeli, taj nekakav bliz, jeli, Blaženstvo. blaženstvo, da. Tako blaženstvo koje je totalno neagresivno, tu nema, kako se to zove, euforije, tu nema adrenalina, tu nema nečega, ničega takoga, jeli, ushićenosti neke, ali nema ni potrebe za ničim. Jedan apsolutni mir, jedno blaženstvo koje obuzima svaku ćeliju našeg tijela, našeg bića, jer to ne mogu objasniti. Jedna duboka povezanost sa životom. I on mi govori, vidi što je u tebi, ti jesi već to. Znači, to ne možeš, nećeš naći nigdje izvan sebe. Jeli? Potraži to u sebi. Jeli? I to je ono što ja želim za ovog života postići. Ja znam da je to unutar mene. I jedino što me sprečava u tome je da živim to je ono što me zamagljuje, ono što ne pripada tome. A to su razni slojevi, razni slojevi naših osobnosti, emocionalnih boli koje vučemo sa sobom i svega onoga što može izliječiti isključivo Bog. I sad kažem, da li je to, nekom je to Krist, nekom je to Šiva, nekom je to Kriša, nekom je to Višnju, nekom je to drvo, nekom je, ne znam ni ja što, ili tko. Ali je činjenica da jedino on to može. Mi možemo kroz razne procese vidjeti to, ali sami sebe izliješ od toga ne može. Je li? U potpunosti, onako kako zapravo treba. Onome što Isus govorio. Je li? Možemo dostići kroz raznu duhovnu praksu da u idućem životu budemo, recimo, veliki guru. I to je prelijepo. I onda služimo opet Božoj istini, prenosimo Božju riječ i imamo jedan pozitivan utjecaj na društvo u kojem živimo. Ali ono što nas oni pozvali stvarno je čak i više od toga. Jeli? Puno više od toga. Da se u potpunosti zapravo za ovoga života oslobodimo onoga što će nas vratiti ovdje. Jeli? I da onda možemo sami odabrati kako ćemo, jeli, kako i na koji način ćemo zapravo nastaviti dalje svoj duhovni put. Ja znam, veoma često recimo kad razgovaram s ljudima koji su u Hare Krishna, ne znam ja, pa dođemo do nerazumijevanja u ovome. Ali kakav bi ja bio čovjek kad bi zanijekao ono što je meni dato kao direktno učenje u tome iskustvu koje je promijenilo moj život. Jeli? Ja ne mogu to zanijekati. Ja ne mogu, unatoč svim mudrim filozofijama koje sam čuo, koje mi govore, ali moraš paziti, znaš, ne smiješ baš tako razmišljati, jer ovdje piše ovo i ovo. Vidi šta ovdje piše, vidi šta ovdje piše, pazi da se zapleteš. Jeli? Ja ne želim da se zaplete, ali ja ne mogu da zanijekam to, da nije to nužno onako kako je napisano. Samo tako, isključivo tako. Nego da je Bog ostavio šansu svakom od nas. Hajde, iznenadi me. Evo, imaš milion puteva do kojima možeš doći do mene. Oni su jasno opisani, slijedi ih i eto tebe kod mene. Ali hajde ti stvori svoj put. Pa da ostavimo još jedan put čovječanstvu koje tek dolazi. Jeli, dušama koje tek trebaju postati tragatelji. Hajde ti stvori jedan put koji je možda kraći od ovih puteva. Neki putevi su dugački, jeli, neki su filozofski kao budistički, jeli, neki su kratki kao Isus. Ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe. Jeli. Ljubi Boga svojeg svim srcem, svojim svom dušom, svojim svom svojim. To je to. Jeli. To je ono što je on ostavio kao zakon na svim zakonima. To je kratki put. Ajde ga nauči, ajde ga živi. Jeli, to Kratki, je ali ono što... težak. E, Veliki to je je to, to da. cilj. Pa Da. je, u principu, ovo sve što govoriš, u stvari mi kao duša smo čisti sami po sebi. Mi samo razotkrivamo ono što već je u nama. To vede objašnjavaju kao čišćenje ogledala svijesti. To ogledalo čiste svijesti koja mi jesmo je prekriveno jednom prašinom već tisućama i milionima života određenim
uvjetovanjima, programiranjima, željama, samskarama i sad na neki način duhovnim procesima mi to čistimo, čistimo i dolazimo do one prave srži. Nije ništa da Da. mi izvanka nešto učimo, Da. moramo sad nešto vidjeti, izvanka doživjeti, to je sve u nama, to je put unutra u stvari. Duhovnost Da. je put, je povratak sebi, povratak E. sebi, to znači povratak i Bogu. Tako da To je koliko to. god je put jednostavan, toliko je i težak, ali težak je samo zbog tih naših krivih uvjerenja. Eto, to je E, sve. upravo Mi to smo ideš. I to je ono... sami sebi najveća prepreka. E, to je to. I sad ima to jedna prelijepa poruka koja nam kaže, ali ne mora biti baš tako da moraš ići ono sloj po sloj pa rješavati svoju karmu na taj način kroz razne živote, pa si u ovom se otkupio voliko, pa si još otkupio voliko, nego postoji taj jedan portal, recimo tako, koji se može zapravo steći u ovom životu, a to, on se zove ljubav. Jel? Tako je, Mi ga zovemo ljubav, ljubav, čista ali puno ljubav više. prema E. Bogu. I, a kako to, kako to vježbati? Otići u šumu, promatrati ono, kad dođe proljeće, pa kad maca izađe na prva zrake sunca, pa kad leži onako bezbrižno, pa gleda u to biće koje leži, jel? I koje uživa. I onda dopustiti sebe da njezin užitak pređe na tebe. Da uživaš u užitku mačke koja se sunca na suncu, jeli, sunca na suncu. Ili otići u prirodu i promatrati sve to oko sebe. Jeli, pokušati shvatiti to i zavoljeti to. Jeli, pokušati barem. Znaš ono, fake it till make it. Nama je to teško danas, ali ako ne pokušamo, kako drugo uspjeti? Kako drugačije uspjeti? Tako je, zato je to ono što ti nazivaš svijest Krista ili svjesnost Krišne, u stvari ta svijest da duhovnost nije jedan dio našeg dana u kojem mi prakticiramo neke molitve, mantre, svjesna disanja, joga, asane, što god, nego duhovnost Da. je način života, vidjeti, primijetiti Boga u svemu, zato što sve i jest Bog, ništa ne postoji što nije Bog. Doći do te Da. svjesnosti je savršenstvo. U svemu, Je, da. što god vidiš, u svakoj situaciji, u svakoj osobi, u svemu je Bog. To je to. I Ja sam ništa sad u nije procesu. slučajno. Da. E, upravo to, da. Ja sam sad upravo u procesu, ono, u tom procesu fake it ili make it, gdje stalno, jel, sam se ovako razgovaram sa sobom, ko što sam sa sobom, ja veoma često sa sobom imam takve, jel, ono što sluškujem u sebi, duboke moje spoznaje, ne želim da utihnu unutar mene, nego pričam o njima, Da. jel, razgovaram sam sa sobom o njima, razmišljam o njima kad letim u krevet, kad ne mogu spavati, probudim se u 3 ujutro, recimo nekad mačka me probudi da je pustim van i onda ne mogu zaspati, onda razmišljam o tome. Kroz disanje, kroz na moj način, jel, vraćam se u sve ovo o čemu mi sad pričamo. Jednostavno, znam koliko dugo je upisivan ovaj program u mene, ovaj koji me odvraća svega toga, u životima, tko zna koliko života, jel. Jedino što ja mogu je to da ga na ovaj način reprogramiram. Jeli, da budem ja, preuzmem odgovornost da ja ću sebi onda govoriti o drugom. Ja ću sebi stalno u sebi razgovarati sa Bogom. Razgovarati sa sobom o Bogu. Jeli. I uvijek na ovaj način zapravo pokušati još dublje, dublje, dublje ući u to razumijevanje sebe života i njega. Jeli. I toga jedinstva u kojem mi svi jesmo. Znaš šta me zanima? Duhovnost je jedna velika avantura, mislim duhovnost, to otkrivanje svog pravog identiteta, odnos s Bogom. I često se Da. čovjek, pričam ti to iz iskustva, često se čovjek može osjetiti usamljenim malo u svemu tome, znaš. Da. Nema puno kao da nema puno ljudi koji s kojima možeš to podijeliti tako. I onda čovjek se neki put i svojvoljno malo spusti, kako bih rekla, spusti se da bi Pa je. mogao imati normalne neke odnose s ljudima, jer ne možeš previše Da. ni sam u tom utihovanju, samoći, askezi, odnosu s Bogom, pa ljudi Da. te gledaju jesi normalan, šta je, pa onda, znaš, nije lako opstati u ovom svijetu, pogotovo kad imaš i obaveze i dužnosti, i obitelj, E, djecu, da. ustavu si. Kako naći taj balans Upravo to. da budeš tako iskren i tragatelj, a da opet, ono što si rekao, ti si u ovom svijetu, ali nisi od ovog svijeta. Tu leži jedna Da. velika tajna balansa, kako živjeti, kako E. duhovna osoba da živi. Pa vidi, ja sam zapravo u svakodnevnom životu jedan, kako kažem to, živio jednom, recimo to tako, kaos. Možemo to tako reći. Gdje dopustim sebi taj kaos. Jeli.
i dopustim sebi da, znači sad kad bi neko promatrao mene, recimo izvana, u mojoj svakodnevnici, gdje ja sa svojim, recimo u svojim obitelji, sa svojim prijateljem, tu živimo i u prirodi gdje živimo, jeli, radimo svašta što radimo, jeli, malo smo u vrtu, malo gradimo, malo ne znam ja što, puno se i družimo, jeli. Neko bi rekao, pa to nema ništa, ta neka duhovnost, to je totalno neozbiljan život, jeli. Ali ljudi vide vanštinu i ne vide, ja sebi dopustim da budem neozbiljan, ja sebi dopustim i da imam poroke, jeli, ja sebi dopustim svašta nešta, jeli. Ali u mom unutrašnjem odnosu, jeli, sa Bogom, ne dopuštam si, jeli, ne dopuštam si da odmičem od ovoga što sam sada s tobom, što, jeli, razgovarao. I to mora biti tako, jer ovo što si rekla, jednostavno, kada bi ja na fizičkoj razini pokušao živjeti ovo u potpunosti, ovo što sada Da, govorim, da, da, da. ja bi, A ja neki bi put te povuče, sigurno te povuče da kreneš malo povuče. nama. Kako ne, ali imam ja i na ovoj razini puno toga što moram, jeli, još, kako kažem to, Da. riješiti. Jeli. Ja sam otac, ja sam muž, jeli, ja sam Da. sin, ja sam prijatelj, jeli, ja sam brat nekome. I to su sve moje, mislim, ne sve, ali neke od tih stvari su moje odabir. Jeli. Mislim, da budem muž, da budem otac, to je moj odabir. Da budem prijatelj nekom, to je moj odabir. Jeli. I ako sam ja nekoga odabrao kao prijatelja, ja sam odabrao svoju suprugu kao suprugu, jeli, jeli, i ako sam dobio to dijete koje sam dobio tako kako je, jeli, ja se moram prilagoditi njima isto. Jeli. Ja se moram prilagoditi njima, jer u njima isto vidim ono što vidim u sebi, tragatelja koji je još uvijek na putu, jeli, koji još uvijek kao i ja ne razumije sve i koji će iz toga nerazumijevanja nehotice, svjesno ili nesvjesno, nekad svjesno mi to napravimo, povrijediti mene, jeli, ko što ja povredim njih. Jeli. Tako da ja jesam itekako prisutan, jeli, u normalnom životu, čak i previše. Mislim da treba malo smanjiti u nekom smislu. Jeli. Ovaj. A kako držati taj balans? Balans je upravo u tome da dozvoliš ljudima da budu ono što jesu, jeli, da sudjeluješ čak u njima u nekim njihovim ludostima koje su bezopasne, jeli, ali da ne dozvoliš da išta od toga poremeti tvoj odnos sa Bogom. To je balans kako ja to vidim. Jeli. Da, I na ali kraju to krajeva, neki put to može biti i igra s vatrom ako je neko nije zreo ili ako je u lošem društvu ili tako. No? Da. Treba biti Zato, upažljiv. ali zato mi nekako mislim, vete, moje iskustvo je to da, ono, kroz ovaj proces od 15 godina lagano su ti opasna okruženja su maknute iz mog života. Da. Jer sam molio za to da se makne. Jer sam kroz razgovore tražio vodstvo, tražio sam pomoć, tražio sam, jeli, vodstvo, jeli, to, znanje, jeli, ne znam, uvide koje će mi pomoći, jeli, da kroz nešto prođem. I onda kroz to zapravo su te opasnosti otpoljene. Jer ja nemam pored sebe nekoga koji mi može u toj mjeri nauditi. Jeli. Ali imam pored sebe ljude koji će me staviti u kušnju. Jeli. I to je jako dobro zapravo. Da imam pored sebe ljude koji da će me vidiš, staviti u tako je, kušnju. Da vidiš di si. Da vidiš ono. Da ja vidim di sam. Da. To je, jer ako nema toga, kako ja? Da opet se lako čovjek može izgubiti tako je, možeš ufilmat u samoći da si napredniji nego što jesi. Jer nemaš testove. Upravo to, da. To je to. Zato kažem, meni je drago da prolazim ovo što prolazim i da sam trenutno na toj razini osobne transformacije koja boli, ili koja često zna zaboliti emocionalno, i gdje vidim kako, to jest gdje sudjelujem svjesno u umiranju nekih svojih osobnosti, ili koje neke od njih ne želim transformirati, ali vidim da me sputavaju i moram da ih, od nekih dijelova sebe jednostavno moram odustati, kako bi sačuvao neke veće dijelove, ili ne samoga sebe, nego recimo unutar obitelji čovjek često mora umrijeti ako želi da obitelj raste, da sačuva obitelj, jeli? Veoma često u odnosu muškarca i žene, ako je ljubav jaka, jeli, se događa toga gdje ljudi se mijenjaju, jeli, gdje svjesno zapravo odustaju od nečega što im puno znači, zato što im ovo znači više. Jeli? Jer ono sad ne znam nija, danas je to, nažalost, sve teže i teže. Danas ljudi, ono, ožene se i nakon godinu, dvije dana su već gotove, su, ne znam, ja nisam mogli složiti toga da ona nosi, ne znam ja, stalno crnu robu i ide, ne znam ja, ono, recimo, kao ti po nekih metal koncertima, nekih metal bendova, a ja želim biti nekakav svjetlač koji govori, ono, jeli, to ne ide tako, znaš, to je muzika koja govori protiv Boga, ne znam ja što. I onda
što je totalno jedna zabluda, jedna zaluđenost. I onda, jeli, ne odustajem, ja ne odustajem od svoga, recimo ona ne odustaje od svoga i mi se razilazimo zbog toga. A oba dva smo u krivu zapravo, ili u pravu, u isto vrijeme. Tako je, ljudi Jeli. pre rano odustaju od odnosa, ne da im se ulagati u odnos, u mijenjanje sebe, jer u principu ljudi žele promijeniti drugu osobu bez da promijene sebe, u tome je E, problem. to je to, da. Uvijek želimo mijenjati druge, jeli. Uvijek je neko I drugi kriv, a ja jedan dobar. I to svi mi s tim se ide zborimo. Jedino što sam ja pronašao u svom iskustvu, što mi može pomoći, to mi je ta svakodnevni razgovor sa Bogom, molitva, kako god mi to zovemo. Gdje ja tražim vodstvo i savjete. Svaki dan, znači već 16 godina, 16 godina. Nije prošla noć gdje ja nisam tražio savjet, vodstvo, gdje ja nisam predao ono, znaš, svoje želje njemu čak nekad, ali opet na kraju ono, ali ne zato što ja to želim, nego neka bude samo ono što je najispravnije za mene, moje okruženje, ono što je Da, najispravnije, jeli. da. Iako je to možda suprotno onoga što ja želim, ali neka bude to, Da, jeli. bravo, to mi Iako se sviđa. u tim trenucima meni to i teško izgovoriti, jer ja želim da bude nekako kako ja želim, kako ja mislim da je najbolje, jeli. Ali si ne dozvoljavam da mislim da ja znam apsolutno da je to najbolje. Ja ne znam. A poznajem nekoga ko zna, imam odnos sa njime i onda to predam njemu. I to je ono što meni daje snagu i to je ono što me stavilo u ove procese u kojima sam trenutačno jesam, na kojima sam zahvalan, kažem, koji su takvi kakvi jesu, puni su trenja, ali nikad u životu se nisam zapravo, u dubljem aspektu sebe se nisam nikad bolje osjećao. Nisam nikad brže rastao, recimo to tako, nego sada. A taj rast koji sad doživljavam vodi me u totalno suprotnom smjeru od onoga kako sam ja vidio duhovni rast prije 3-4 godine. Je totalno suprotan smjer. Smjer za koji ja nisam znao da uopće postoji. Je unutar toga što mi zovemo duhovnost. Evo, ne znam, mislim da sam pobjegao, da smo otišli od tvoga pitanja negdje u skroz nekom Ne, drugom sve je smjeru, ovo ali evo. dobro. Htjela sam te pitati vezano za to, za te tvoje retritove i radionice svjesnog disanja i povlačenja u tišinu. Vidim da ih često organiziraš u Visokom gore, na Bosanskim E, piramidama, ali tako? Je da, li da. uskoro neki tečaj, radionica? E, da, idemo u 3. mjesecu, idemo na Visoko, krajem 24. do 26.3. Idemo u Visoko. To je, a recimo, zašto ja tamo vodim ljude? Zbog mog prvog iskustva kad sam došao kao skeptičar tamo, jeli, ono, jako skeptičan, jeli, sa skeptičnim stavom u nekakve bosanske piramide, koji je, sam imao želju vidjeti, ali više iz razloga da sebi dokažem kako je to laž, kako da potvrdim svoje uvjerenje, jeli. Međutim, tamo sam našao nešto sasvim drugo, nešto sasvim suprotno tome, jeli, što sam očekivao. Sam boravak u tunelima, energija u tunelima je nešto što evo, ja imam u svom iskustvu. Ako si tamo 5 dana i ako odeš tamo u tunele svaki dan, 2 puta po pola sata, 45 minuta, i jednostavno dišeš, promatraš svoj dah i pokušaš biti tu, jeli, u sebi, bez razmišljanja o tome sa što to je, dobit ćeš jedan energetski boost koji će te sigurno držati, jedan pozitivan energetski boost koji će te gurati nekoliko mjeseci, jeli. I neko ozdravi, neko nešto, jeli. Meni, recimo, mene razbistri. Meni omogući da jasnije osjetim sebe, da imam jednu širu percepciju o samom sebi, o svome putu životnom, jeli, i više me ispuni pozitivnom energijom. Dakle, puno više prevladavaju pozitivne misli unutar mene nego negativne. I to je ono zapravo što ja znam da je potrebno današnjem čovjeku. Jeli. I zato mi idemo tamo na 2-3 dana. Imamo, jeli, idemo zajedno tunele. I kroz ovakve zapravo razgovore, gdje ja na sličan način kao što sam sad razgovarao s tobom, pokušam potaknuti sve nas tamo da uđemo u ovakav razgovor o Bogu. Jer to je nešto što sve ovo drugo ili je pristupačno u drugim radionicama, ne znam ja, gdje imamo razne tehnike, gdje se posvetimo određenoj tehnici, određenoj praksi, pa učimo aha, kako to radimo, šta ovo znači, šta ono znači. Ali jedan razgovor
o Bogu na način kada dovedeš ljude u prostor, jer ako znaš kako to napraviti, da otvore sebe polako, jeli, radiš to ono, kroz iskustvo koje imaš, dovedeš ljude do toga nekoga, do neke otvorenosti, jeli, ili do nekakve, uđemo svi zajedno u nekakav prostor gdje je puno više prisutno biće nego intelekt. Jeli. I redovno se na tim susretima događa da se ljudi vide, ja tako volim reći, gdje se ljudi povežu, gdje se upoznaju, gdje nastanu prijateljstva, gdje neko nekome donese promjenu u život, jeli, svojim iskustvom. Jer recimo ta osoba je prošla kroz nešto što, pred 10 godina, kroz nešto što ova osoba sad tek prolazi i prestravljena je zbog toga. Jeli, da li je to na zdravstvenoj nekoj razini, da li, ne znam, nije nekakvoj emocionalnoj, jeli, razini, bilo što. I dakle, to je pravilo. Gdje se ljudi jednostavno povežu, gdje napune jedni druge i daju jedan, kako kaže to, zamah jednim drugima. Što je jako bitno, jeli, u ovom svijetu gdje se sve zaustavlja. Gdje se sve ono, želi potisnuti da bude što niži, Da. što jeli, gdje imaš nekoga ko te razumije, gdje možeš dopustiti sebi da se vidiš u situaciji, recimo kao jedan put gdje smo mi bili, grupa nas, ne znam, danas 11, gdje je ono, u dobi od 22 godine je bila najmlađa osoba do 67, najstarija osoba, gdje smo se jednu noć valjali po poru doslovno, smijali se i dopustili sebi da budemo djeca, gdje smo cijelu noć zapravo prokrenuli na humor, jeli, Da. i stvorili jedan, zapravo proživili jedan dan, zajedno smo proživili jedan dan koji niko od nas neće zaboraviti. Jeli? Tako da, to je smisao nekakvih, ono zbog čega ja radim to, te retritove. I zbog čega radim, to je radionice svjesnog disanja, individualni rad sa ljudima, gdje pokušavam ljudima prenijeti moje iskustvo, što znači svjesno disanje, je to da čovjeka zapravo nekako usmjerim prema tome da, ok, dobro je tražiti pomoć, dobro je tražiti pomoć, jeli, izvan sebe, od ljudi sa kojima si okruženo, neko kako bolje zna, u knjigama, u autoritetima, ili razno raznim. Mi moramo i trebamo tražiti pomoć od nekoga ko zna bolje od nas. Ali ne smijemo u potpunosti zanemariti to da pronađemo način kako pomoći sam sebi. A svjesno disanje je po meni, dakle, samo promatranje daha. Možemo reći da to je jedna obična vipasana. Najbrži alat po meni, po mom iskustvu, recimo, evo, Joša je to rekao u jednom od svojih videa, gdje on kaže, kada bi sve alate i sve metode duhovne i sva učenja svih svetaca i svih avatara koji su bili, kada bi stavili na vagu, jeli, s jedne strane i vipasanu s druge strane, brže ćemo doći kroz vipasanu do onoga što su oni svi govorili, nego da sve njih slušamo i pokušamo razumjeti. Jeli. To je, ne, nije htio reći da je to manje vrijedno. Jeli. On samo htio reći, ovo je najbrži način da to uistinu shvatite. Je li Jeli. možeš Da to malo uistinu detaljnije, razumijete. za naše gledatelje koji nisu nikad čuli za termin pojasniti što sve to točno podrazumijeva vipasana? Pa ja sad ne znam, ja nisam nikad zapravo vipasano kao vipasano, ja sam to je jako slično onome što sam ja u sebi pronašao. Samo promatranje daha, jeli, gdje ti stavljaš sebe u poziciju kada se recimo 3 puta dnevno, ja kad se probudim recimo u pol noći se znam probuditi i ne mogu spavati, ja počnem promatrati svoj dah. Zašto to radim? Jeli? Na početku je to bilo iznimno teško meni, jeli? Ali upravo zbog nečega što sam doživljavao, ako bi ustrajao malo duže, sam odlučio da ustrajem u tome. Jeli. Što se događa kada promatram svoj dah? Mi zapravo uranjamo svoj um u mir. Jeli. A kada uronimo svoj um u mir, mi možemo i jače i dublje osjetiti svoje biće. Kada možemo dublje i jače osjetiti svoje biće, mi imamo širu percepciju o svojoj stvarnosti. Kada imamo širu percepciju o svojoj stvarnosti, mi imamo širu percepciju o onome što zovemo Bog, onome što nadilazi naše pojmove o stvarnosti kako mi nju vidimo. I mi zapravo otvaramo, dobivamo uvide o stvarnosti iza ove stvarnosti. Jeli, iza, jeli, to su slojevi u koje možemo zapravo da ulazimo.
A izvedba je sasvim, po samoj strukturi, sasvim jednostavna. Dakle, ne bi sam dal u ležećem ili u sjedećem položaju počeo promatrati svoj dah. Na način da u početku, prva stvar koju moramo napraviti, prva ono što se vježba je to da moramo raditi vježbe kontroliranog disanja tako da naučimo disati duboko, dijafragmom ili stomakom. Jer ja sam uvijek prije mislio, ono kad sam došao do toga da mogu disati dijafragmom, jer ja sam mislio, aha, to je vrh. Kada sam shvatio kroz to promatranje daha, da moj dah, da ga mogu spustiti u određenim trenucima kad sam ja opušten, jeli? Iako sam u nekom, ako sam u konstanti sad u tome, u mom odnosu sa Bogom, da ja mogu svoj dah spustiti toliko duboko skroz ispod pupka, jeli? I dobiti jedno, ja to ne mogu opisati kako je to iskustvo zapravo disanja, jeli? To nije stalno, da ja to mogu stalno napraviti. Ali u nekim trenucima kada sam opušten, ja mogu tako duboko osjetiti svoj dah, da mi samo jedan udah, dva udaha, izdaha mogu odvesti u duboko stanje meditacije. Jeli? Kad sam to radio intenzivno, bilo mi puno lakše učiti to. Međutim, neke životne okolnosti čovjeka malo skrenu, pa onda to ide, jeli, nije tako redovno kao što bi trebalo Da. biti. Ali u svakom slučaju, dakle, samo promatranje daha, na način da ga jednostavno promatramo udah, izdah, da ga osjetimo, dakle, da osjetimo kada on ulazi kroz naš nos, pa ide u našu nosnu šupljinu, pa se spušta kroz grlo, pa ga osjetimo u plućima, pa ga spuštamo kroz dijafragmu, što dublje možemo, promatramo udah, izdah sa sviješću o tome da sam dah nije samo kisik kojeg udišemo, nego recimo ako sam ja u šumi i ležim na livadi i dišem svjesno, ono što ja udišem su eter, sunce, energija šume, energija zemlje, elementi koji me okružuju. Dakle, Da. ja udišem pranu, ja udišem samoga Boga. Znači ono kako Šiva rekao svojim učenicima, on je priči pa ne mali odlomak, kaže, kada udahneš ti si u meni, kada udahneš, ja sam u tebi, kada izdahneš ti si u meni. Jeli? I opet idemo na ono kako na nebu, tako na zemlji, kako unutra, tako i vani. U ovome svijetu najintimniji odnos sa drugim ljudskim bićem, recimo odnos između muškarca i žene, fizički govorimo o fizičkom odnosu, jeli, su zagrljaj, onda još najdublji je seksualni odnos recimo sa svojim partnerom. U fizičkom odnosu sa Bogom, gdje Boga možemo osjetiti na fizičkoj razini, jeli, ja bih rekao da je najintimniji čin disanje, gdje je to po meni jedna od najuzvišenijih devocija koje čovjek može zapravo da živi. Svjesno disanje i mantranje. Jeli. To je ono što su dva najmoćnija alata koja čovjeku mogu pomoći da nadiđe svoje uvjetovanosti, jeli, Zašto da misliš da oslobodi je sebe. mantranje? Zašto misliš da je mantranje? Zbog frekvencije, jednostavno frekvencija možemo vidjeti evo, u ovome društvu u kojem živimo. Jeli. Gledamo u šumu ili negdje u prirodu i slušamo crkvu ptica, kada slušamo šum vjetra, kada slušamo žubor potoka. Jeli. To su prelijepi zvukovi koji nas hrane, koji nas uzdižu, koji nas liječe, isceljuju. Ako odemo negdje u ljevaonu, koji sam radio recimo 6-7 godine i slušamo peći kako tutnje, i slušamo brusilice koje režu, i slušamo ne znam ja, jer to nas crpi. Samo da sjedimo tamo, da ništa ne radimo, mi ćemo doći umorni kao paskući. Dakle, vidimo koliko je to moćno. To su sve frekvencije, jeli, zvukovi, frekvencije, valovi. Jeli. Dakle, imamo frekvencije koje nas uzdižu, koje nas isceljuju, koje nas dižu prema božanskom, jeli? Imamo frekvencije koje nas spuštaju. I sad mi znamo ono, 432, 528, 633, to su božanske frekvencije, jeli? Koje su dokazane da rade to što rade. I onda imamo ove niske frekvencije, ne znam ja, uređaje koji su na 60 Hz, na svim tim nekim metalnim frekvencijama, koje su dokazane na način, ljudi su dokazali tako da su uzeli dvije izolirane sobe, stavili su biljke unutar njih, vamo su stavili 60 Hz zvuk, nekako ne znam ni ja šta, jeli? Vamo su stavili 432, 528 i onda vidiš da ove biljke umiru, jeli da zemlja se suši, jeli ne znam ni ja šta, da jednostavno biljke nisu zdrave i umiru. A u drugoj jeli, je zdrava frekvencija, biljke bujaju i jeli, sve su donosi veliki plod i sve to. Jeli. Isto kao sa vodom što je napravio Masaru Emoto, jeli, istraživanja. Onda, dakle, vidimo da frekvencije imaju tu moć. Onda vidimo, aha, mantra je frekvencija. Određen, jeli, mi izričemo nešto, mi govorimo, iz nas izlazi zvuk,
koji ima određenu frekvenciju, ta frekvencija je sveta i ona liječi ili nas dovodi u neko stanje transa ili neke transcendentalne ili neka transcendentalna stanja nas može desiti. Međutim, kod mantri je jedna stvar koja nam nedostaje, to je izvornost. Jeli? A kada je neki avatar ili bog ili neko veliko biće, duhovno biće, dalo mantru čovečanstvu, ono je dalo točno na specifičnoj frekvenciji. Jeli? Kako se pjeva, na koji način se pjeva, kako to razumiješ što hoću reći. Jeli? Onda dođemo u ovo naše društvo gdje imamo taj zapad, nekakav poriv, da sve mi to uljepšamo. Onda pjevamo tu mantru na milion načina, pa imamo ovakvo pjevanje, pa imamo onakvo pjevanje. Jeli? I samo zbog riječi, zbog zapisa koji je u riječima, zbog frekvencije koja je u zapisu riječi, te mantre su i dalje djelotvorne. Ali ako bi znali tu mantru otpjevati u originalu sa originalnom namjerom, sa originalnim načinom pjevanja, kako se pjeva, jeli, na način kako je u iskonu, to jest u svom originalu prenesena čovjeku, kao recimo Gajatri mantra, kad je bila prenesena, kada bi ju znali otpjevati u tome, u njenom izvoru, onda ona apsolutno djeluje u svojoj potpunosti. Jeli. I Razumijem. ta su, da, ta su znanja, nažalost, izgubljena. Ja vjerujem da, recimo, svi oni, recimo, križarski ratovi koji su vođeni, pa su, ne znam, nije ono, slata, ta djeca koja su išla prema Jeruzalemu i sve to, zapravo mislim da je jedan veći dio tih križarskih ratova napravljen sa svrhom da se spale ti spisi, recimo, u Aleksandrijskoj knjižnici koji su zapalili, u svim tim knjižicama koje su oni u svojim pohodima spalili, pa i Zadar je stradao isto tako u jednom od križarskih ratova. Nakon toga su 300 nešto godina ubijali, progonili ljude, to jest takozvane vještice i vješce, ili koji su sačuvali to znanje unutar sebe, koji su imali to, su bile mantre, kada vještica dođe, takozvana vještica, što zapravo znači vješta žena, ništa drugo, ili vještina, koja je imala to znanje negdje u sebi, preneseno sa koljena na koljeno, pa je ona znala iskoristiti nekakvu mantru da izliječi nekoga, da nekoga ispravi, da ne znam ni ja što. Jeli. Normalno, to je bila opasnost, da su 300 godina uložili u to da maknu takve ljude, da ih ubijaju, da zapale na lomačama. Jeli. Tako da, nažalost, originala, onih izvornih mantri, one se jako dobro čuvaju. Čuvaju ih oba dvije strane. Ona koja ne želi da čovjek ima, jeli, i ona koja želi da čovjek ima, ali zna da ne smije javno pustiti, jeli, ne smije se to sad i ja imam to, pa ona je to god. Kada sad recimo ti otvoriš struju koja je besplatna, i ako to na sva zvona objaviš, tebe veoma brzo nema jeli, u ovom svijetu. Noć te pojede, kako se kaže. Jeli. Ali možemo do toga doći unutar sebe. Ako već ne možemo doći do toga nekoga guruva ili učitelja koji nam to može prenijeti, jeli, ako nemamo tu mogućnost ili tu milost u ovom životu, ne znam ni na što, ili ih jednostavno premalo, pa ne možemo svi stići kod njih, jeli, oni koji su istinski, imamo unutar sebe guruva, onog, uz najuzvišeniji, jeli, prvo, jeli, kako kaže, u guru svih guruva. I on nas može povesti do tih frekvencija, jeli. Ona može pokazati, isto kao što je meni pokazao kako da dišem, tako može pokazati kako, na koji način, kroz frekvenciju, kroz pjevanje sebe isciliti, jeli. Evo, zato mislim da ta dva puta, sve ovo ostalo intelektualno je isto put, ali jako dugi put, jeli. Pokušati umom shvatiti nešto, pokušati to kroz, to je ono mnoga rođenja još što se čeka, ako odlučimo se u to zapetljati. Još bezbroj, bezbroj, bezbroj rođenja, jeli. A vjerujem kroz predanost i kroz mantranje, na tome kada je nekad Dusa, kada Isus rekao blago malodušnima, što je krivo prevedeno zapravo sa starohebrejskog i aramejskog. Znači, to ne znači ono malodušni kao malodušni, nego blago onima koji Jednostavni, su jednostavni, e to, jednostavni, da. a. Ljudi od suštine Da. koji pjevaju to iz sveg srca i vjeruju svim Da. srcem da im To ta je to. mantra donosi to je li? To je ono što je najbrži put, To je je li? najvažnije. Čak i ako je metar nije ispravan, ako metar mantre nije ispravan, jer postoje Bravo. mantre koje su javne i postoje mantre koje su tajne, koje Da. trebaš dobiti kroz nekakvu inicijaciju. Sve je to velika znanost o tim mantrama, ali
Puno ljudi zna da postoje mantre koje su javne, kao što je Om ili kao što je Maha mantra, Hare Krishna mantra, Da, a da. recimo Gayatri mantra jest javna mantra, ali ona ima moć samo kroz inicijaciju, na primjer. Da, da, Ono, da, a da. to što mi pjevamo na milion načina, to je zbog našeg zapadnjačkog uma koji voli čut naš prekrasne melodije, pa mu je malo lakše se koncentrirat, pa mi cijenimo tu umjetničku kvalitetu, ali E, to je nema to. veze, mantra i dalje funkcionira. Da. Ja vjerujem da i kad bi čuli u originalu, jeli, ono kako je, jeli, da se većini Nekoć ljudi ne bi... Brahmane, kako su E, recitirali, je. ne bi se ni svidjela većini ljudi možda, jeli. Da, to bi možda bilo, wow, ono, naš preindijski ili ne znam što, ono. E, to je to. Tako da Da. evo, to mantra i disanje, mantranje i disanje, to su ti putevi, jeli, Da. brži, koji nam zapravo I molitva, naravno, molitva je molitva. neizostavna. Da, Da. da. I to je ono, evo, što zapravo kada bi morao dati nekakvu ključnu poruku, ili nekom kad pita šta da radimo s ovom duhovnosti, kad sam sebi zapravo to stvarno govori, pa onda mogu to i drugima prenijeti, ili je to ono, diši, mantaj, diši i izgovaraju sebi ime Božje. Kako god to nespretno zvuči, jeli, s vremenom ćemo se usavršiti u tome. Jeli. Koje god ime ti je blisko, samo ga izgovaraj. Tako je. Što više boravi, nekako, što više ono leži na srcu, u mislima, jeli. Tako je. I to je najviše što možemo, najbolje što možemo napraviti. A ako baš moramo, i ako baš imamo tu potrebu da idemo kroz skupljanje informacija o svemu tome, možemo i to. A sad vam trebam pitati zašto? Da li zbog mene ili zbog toga što ja želim biti učen pred nekim drugim? Jeli? Ili ja to radim stvarno zbog sebe? Jeli? Što ja to želim, pa ću šutiti o tome. Evo, neću o tom nikom govoriti, neću nikome pokazati koliko ja znam. Nego bi dovoljno samo da ja znam. Ili je to isključivo zbog onoga da ja mogu sebe pokazati svijetu kako ja znam i kako sam ja napredan, jeli? To su neka ta ozbiljna pitanja koje si moramo postaviti, a znaš i sama, u Hare Krishna, Krishna je sam se preporučio, pjeva ime gospodine, To je u preporučeni Upanišadama. proces za Kali Jugu, baš zato što je najlakši, smatra se najlakšim jednostavno. Da, jednostavno je, u ovom stanju kakvi jesmo, s ovim umom kakav trenutačno imamo, koji je daleko zapravo manje sofisticiran nego onaj um Da. civilizacija koje su gradili piramide, recimo, ne znam ja. Da. Ne znam ni ja što, jeli. Neko će reći, da, ali to su bila neka druga bića. Ali ko zna, mi smo ta bića koja su degradirala. Ko zna, ne možemo mi znati sa Da. sigurnošću, jeli. Tako je, trebali bi imati vremeplov. Niko ne može, ovo su sve špekulacije. Neka ovaj, reka Upravo ona, to, mi da. ne znamo točno. Ne znamo točno i to treba biti svjesni toga. Htjela sam samo komentirati taj mukotrpni put skupljanja znanja. On ima neki svoj smisao, kao znanje, kao nekakva mapa, neki vodič, ali ti sam moraš odraditi taj put. Jer znanje te u stvari vodi do jedne vrste odvojenosti od materijalnih identifikacija. I to jest Da. mukotrpni put, ali recimo ako imaš ljubav prema Bogu, ti ćeš automatski dobiti i znanje i odvojenost. E, to Kužiš? je to. Umjesto da Da, to ideš je ti to. njenim uzlaznim mukotrpnim putem skupljanja znanja, filozofije, proučavanja spisa, askeze, odvojenosti, da bi stekao, pazi, ljubav prema Bogu, ti ideš direktno na ljubav prema Bogu i automatski dobijaš znanje i odvojenost. E, to je to. Da, to je To je taj to. portal, da. Da, to je To je taj portal portal. Ljubav, ljubav je predanosti, portal. ljubav, da. Tako je. I Ljubav prema Bogu. Jer i kad to je imaš to. ljubav prema Bogu, imaš ljubav prema svim živim bićima. Ljudi često kažu ljubav prema Bogu i drugim živim bićima. Ali ljubav Da. prema Bogu, prava ljubav prema Bogu automatski podrazumijeva ljubav prema cijeloj njegovoj kreaciji. Kao To je kad to, da. hraniš stomak, automatski su zadovoljne i glava i prsti i ruke i noge, ali ako ti ideš hraniti prst, ako ideš hraniti glavu, kosu, stopala, ništa od toga. Idemo direktno na E, korijena, to je Bog. to je to, da. A znaš, to je Bog, teško, biće, izvor. to je to, ali teško je shvatiti to, Ines, ono, i teško je to zapravo, recimo, situacija, moje iskustvo, pa onda kopam kanal za odvod, jeli, i To sad sam je ja u tome. teško, a lako je. I u toj zemlji su glista, znaš, glista, i sad ja kopam, i vidim gliste, pa sam jednu presjekao, pa ne gledam. Znaš, ne želim ja to ubijat, jeli. Znaš, ono, dolaze to, kad je to neko doslovno shvaćanje, jeli. I onda, znaš, ono, pa jedan štih, pa tu, pa onda da vadim liste, pa, jeli, pa neću tako nikad iskopati, će trajati 10 godina da iskopam kanal, jeli, za odvod.
I onda se moramo zapravo jednostavno i kroz to zapravo učimo, a šta je to ljubav? Kako ja sada, znači šta je bitnije? Sačuvati ovu glistu ili napraviti taj odvod, jeli, koji je potreban. Sad naš ono, to je neka dvoumljenje u glavi. Šta je sad tu Da. bitnije? Univerzalni zakon. Meni je bitnije odvod, jeli. Ja moram imati odvod, treba mi to da mogu imati komotni život unutar kuće, jeli. Da. I tu pristaje na kompromis, jeli. I dan danas ja sebi ne znam točno odgovoriti, jeli. Što je stvarno sad bitnije, jeli. Od toga dvoje. Ja ću uvijek naći opravdanje za sebe, da li moraš pratiti tog vremena, moraš imati to, moraš imati ovo, moraš tako, ne možeš sebe staviti u situaciju da živiš kao divljak. A šta je divljak? Ne možeš sebe staviti u situaciju da živiš kao pećinski čovjek, a zašto? Šta je loše u životu pećinskog čovjeka? Koji sjedi i promišlja o Bogu non stop. Koji ono, živi minimalizam jedan i zadovoljen. Ako je to svjesno tako, ako nije pećina kazna, nego ako je Da. takav ispunjen, ti kompromisi, ta opravdanja koja ćemo stalno naći, znaš, i to je ono, i uvijek se vraćam na ovo što sam malo prije rekao, aha, mi smo zapravo uvjetovani da radimo greške, neću reći da griješimo, da smo grešni, jeli, ali da radimo greške nekakve, jeli, da zatvaramo oči za nečim što znamo da bi trebalo biti drugačije. Uvjetovani smo do te mjere da nam se čini u potpunosti da ne može, da to je tako i ne može nikako drugačije. Jeli? I naravno da ima drugačije. Naravno da čovjek može otići taj ekstremizam. Jeli? Samo što ta sama riječ zvuči odvratno. Pa ljudi misle, jeli ono, to je već, kako kažem to, taj fanatizam. Jeli? Ako ti odlučiš sada ono, živjeti na takav način da se odričeš Pustinjak. svega što, e to, da. Jednostavno se odričeš svega što na bilo koji način može donijeti bol, Poremetit, da. donijeti bol nečem što je Božje, nekom Božjem stvorenju. Jeli? I normalno da ne možemo to, veoma je teško živjeti. To stvarno, to su ljudi, to su To su duše koje rijetki, to dođu. su rijetki. E, Aha. da, rađaju se, postoji i to. Ali ta ljubav je ono što nas zapravo otkupljuje. Jeli? I ako mi to radimo, ako smo svjesni toga, i ono svaku noć i pri tim djelovanjem mi smo svjesni toga i kažemo sebi i ono i prenesemo, idem rušiti drvo, neću ga nikad više osjeći bez da stavim prvu ruku na njega i da barem 3 sekunde ga budem svjestan i da mu zahvalim za to što će biti ogrjev, što će biti građevinski materijal, jeli. To je ono osnovno i najmanje što možemo napraviti i na taj način mi zapravo ne radimo ništa loše, jeli. Tako je, tu dolazimo do onog principa u stvari korisnosti. Puno je Da. teže, na primjer, kad pogledaš, puno je teže ostati u takozvanom sustavu i koristiti sve te resurse za misiju, za Boga, za širenje duhovnog znanja, nego jednostavno otići živjeti negdje kao pustinjak, napustiti sve obaveze obitelji, sad cijeli dan, ne znam, mantrat, meditirat, disat. Mislim da je možda čak korisnije i pa čak i lakše nama, i lakše i teže, ne znam, koristiti sve što imamo, što nam je Bog dao, sve resurse koje imamo za služenje Boga. Mislim da je to pravi način, nego puko odricanje. Pa je, da vidi, to je ako neka duša dođe da se totalno odrekne, to je ne da se odricanje. Kad nadiđeš, ja, znaš kako ja to vidim? Odricanje je nešto kada mi, dok se mi nečega odričemo, to znači da smo još uvijek utjecanjem toga. Jeli? Zato se moram odrići toga, ja Da, se trebalo odričem bi još toga. prirodno, u stvari, da. E, da. Ali kad mi nadiđemo nešto, onda više nema odricanja. Kad sam ja više nadišao Tako je. svoju ovisnost, jeli, recimo, to više nisam morao odricati droge. Ja sam nadišao to, jeli. Ona više Da. nije bila u tom smislu imala moć. Privlačna, da. E, to je to. Ali treba sve koristiti, ali uvijek biti svjestan na svojoj razini, aha, da ostavimo nešto za one koji dolaze poslije nas. Jeli. Da. Evo ja svjedočim ovdje i svi mi koji ovdje živimo, svjedočimo tome da ljudi, recimo, koji ne žive ovdje, imaju šumu, jeli? Imaju šumu, ali ne žive ovdje blizu nas, ne žive nigdje 100 km, 200 km dalje odavdje, ali imaju 10, 15, 20 hektara šume, recimo, i onda, normalno, čovjeku treba novac, i on ima šumu, ima resurs, ne želi prodati zemlju, želi prodati šumu, i onda dođu oni nekakvi strojevi koji doslovno pojedu šumu, znači, naprave tako nešto ružno, tako nešto strašno za vidjeti, jeli, ogole, naprave jedan masakr, jeli, doslovno,
i ono, jeli, odvezu sve to i to sad tako ostane, jeli, ono, sve srušeno, životinje koje su žive više nemajde živeti, mikroorganizam ubijen, drveće iščupano, doslovno, da li oni bar njih posjehu lijepo, pa da oni to, oni doslovno iščupaju, pokidaju, iskidaju, ja to mogu pisati, to ide u biomasu sve, to se medije, ne znam nija što, jeli. Takvo razmišljanje, to jest takvo nerazmišljanje i takvo djelovanje, jer to je ono što je zapravo jako opasno. Ne za nas. Mi kad tim tempom nastavimo živjeti, mi bi ono, jeli, mi, do našeg kraja našeg života mi ćemo imati sve što trebamo. Ali naša djeca, djeca naše djece i njihova djeca, jeli, zašto ne o njima razmišljati već danas? To je ono što je naša odgovornost ljudskog bića. Odgovornost ljudskog bića, ono koji smatra, ono koji želi da naraste svoje uvjetovanosti, je i to. Razmišlja o generacijama koje idu, jeli, koje dolaze ispred, posle njega. I ono, recimo kao što je recimo u islamu koji ima prelijepih stvari, ono sevap djelo gdje čovjek napravi bunar, da svoj komad zemlje pa napravi bunar koji onda da za javno dobro. Zato u Bosni imamo često česme pored ulice, pa bunare jeli, koji su javni, pa, jeli, Da. gdje onda, i onda stotinama godina poslije toga neko pije tu vodu. Jeli. To su neke To su stvari velika, koje ajmo. velika dobrotvorna djela. To je još odavno, prije 5000 godina u Vedama opisano kako je kopanje bunara donosi ogromne dobrobiti, dobru karmu. Kad radiš nešto za dobrobit velike zajednice ljudi, kad si Da. dobar vladar, kad radiš te dobrotvorne aktivnosti, ono, dobiješ puno, puno dobre karme. I viš kako se to i u islamu Da, prelilo. Baš da. zanimljivo. Sve to jedno. Pa znaš sama, to je sve Sve iz to jednog izvora jedno. to Sve iz jednog dolazi. izvora stiže. Da, malo drugačije imamo imena, smo malo drugačije opise i Tako je. vremena, ali A u isto skladu sve. sa vremenima, jezikom, Da. promjenama u ljudskoj svijesti i tako dalje, ali bitno je naći, bitno je tražiti te sličnosti, a ne razlike, cijeniti razlike, ali uvijek tražiti sličnosti. To je nekako moj stil kojim ja pristupam i zato i mogu sa svima pričati o duhovnosti, bez obzira iz koje religije dolazio, iz kog E pa duhovne to. škole. Tražimo nešto što nam je zajedničko, a cijenimo te neke različitosti. Da, Evo, da. ovo je bilo stvarno izuzetno. Još jedan put ću ponoviti, znači, a i stavit ću opis doli videa da ćeš uskoro imati retreat svjesnog disanja, odnosno radionicu u Visokom, gdje se ljudi mogu prijaviti. I evo, još možda za kraj da nam kažeš, vidim, mislim, znam da živiš tu u prirodi, za ljude evo, koji se razmišljaju da možda se okrenu u tom smjeru, da se vrate jednom jednostavnijem životu u prirodi, koje su prednosti takvog življenja, gdje možda leže neki izazovi, što bi im savjetovao? Pa, prednost su tome što se život na neki način jeftinije život, recimo, što je jako bitno u našem svijetu, gdje se vrti oko novaca, evo, to je ono što vjerujem, većini ljudi najviše interesira. Jeftinije život, kako kažem to, ali zahtjeva više rada, jeli. I najveća prednost toga boravka u prirodi je smanjen utjecaj negativnih to je smanjeni negativni utjecaj. Recimo, ne znam, ja sam bio neki dan u Zagrebu, ja sam došao, kad sam došao kući, ja sam se osjećao kao da sam, ne znam, ja to mogu to objasniti, jel? Onda ona još je da se ja poslije grada, ja recimo mogu biti 3 dana rad u šumi i nemam potrebu da se otuširam, niti ja smrdim, ne znam nija što. Ja, uopće nemam loše da sam prljav. Ali ako odem u grad, ako odem u Zagreb, ja kad se vratim nazad, ja se obavezno moram tuširati, to se doslovno tuširati, dezinficirati, što bi se reklo. Jer osjećam jednu, ja nešto osjećam na sebi, ja ne znam, ja ne mogu to objasniti. Nekakvu drugačiji sloj nečega ja osjećam na sebi. Jednostavno, razlika u životu, razlika između života u gradu i selu postaje sve više, to jest ne u selu, mi ne živimo u selu, to je isto velika razlika. Znači selo je isto jedan muka, kad kažem to, isto jedan sustav, jedan kad kažem to, način života isto manje više gotovo kao u gradu, samo sa nekim drugačijim jeli, vrijednostima, malo drugačijim vrijednostima. Ali život u prirodi zapravo je nešto što je ono što čovjeka zapravo iscjeljuje. Najveća prednost toga je ta povezanost sa prirodom, i mogućnost da čovjek upozna bolje sebe, naročito zbog toga što je izazovno kad se u to upustiš, ili kad dođeš s obitelji, ili se pridružiš nekakvim obiteljima koji već tako žive, pa onda ta nova upoznavanja i sve to, jeli,
radovi i poslovi i potrebe koje se tu zapravo pojavljuju, čovjeka stavljaju u situaciju gdje on će ili odrast ili uspjet nadići nekakve svoje slabosti i moći živjeti u prirodi sa prirodom, ili će jednostavno brzo pući i otići nazad u sistem. Jeli. Ono što je najbitnije ako se čovjek odluči da ide je u tom smjeru je ovisno o tome kakav je tko. Jeli. Najčešća greška je to da ljudi misle da je to nešto samo lijepo i da mogu sami. Ono što je sigurno je da ne možemo sami. Stvoriti nekakav novi, promijeniti sebe u tom smislu da ideš iz grada u prirodu živjeti u skladu sa prirodom, to zahtjeva jako puno posla, recimo prvih 4-5 godina dok se uspostavi nešto što je, ajmo reći tako, koliko toliko samoodrživo imanje. Je li? Znači, traži neku veću obitelj ili zajednicu ljudi, definitivno. Veću obitelj da, recimo, ili sa prijateljem otići, s nekim sa kime ste jako dobri, ili jednostavno otići gdje nešto već postoji, ali sa očekivanjima, sa nikakvim zapravo očekivanjima. Jer stvaranje zajednice, ja mislim da je nešto najteže. Ja sam bio u sredini koja to pokušava i iz prve ruke mogu reći koliko je to teško. A teško je zbog svega ovoga što smo nas govorili, ali zbog toga što odsutnosti Boga, samovažnosti, i toga da svaka osobno želi da bude u pravu u svakom trenutku, jeli, je nemoguće stvoriti zajednicu u tom smislu kako ljudi zamišljaju, ali se događa što plus dobra strana tih pokušaja je to da sve to filtriranje, jeli, i uvijek kroz te nekakve odnose se rađaju zapravo manje zajednice, gdje neke dvije, tri, četiri obitelji mogu zajedno, jeli, koji su prošle zajedno kroz neku pokušaj veće zajednice, pa nisu mogli svima, ali njih dvije ili tri su kliknule, pa su zajedno otišli na neko imanje, pa zajedno nešto rade. Barem dvije obitelji kad su zajedno, to je puno lakše. Jeli? Jer ono, ako ne želiš da ovisiš o gradu, što znači da moraš proizvesti puno toga što ti je potrebno, a to je hrana, ne znam ja, i sve ono što ide, što je nam potrebno u svakodnevnici, a to zahtjeva dosta rada u početku. Jeli? Mi smo, recimo, prošle godine imali prvi puta u životu smo napravili jedan pristup potom drugačiji koji nismo nikad radili, gdje je ono vrt bez kopanja, bez ičega, da takneš zemlju, samo složiš slamu, ne samo slamu, nego određene slojeve složiš sa jednostavno na livadu i sadiš tu i odlično djelovalo. Dakle, jeli smo naše rajčice smo jeli do 11. mjeseca, koje su bile Super. jeli, preukusne. Da. Dakle, djeluje. Aha, vidim, onda vidiš, dobro, znači mi ne moramo biti u naši preci, u naši stari, gdje moramo sa volovima orat, pa teško raditi. Da. Jednostavno, jeli, ovo uređujem svoje dvorište, tamo ću nešto napraviti, imam tu suhe trave, imam ovamo svježe trave, imam malo koprive, malo ovog, sve što ide, pomiješam sa malo zemlje, bacim na livadu, napravim takozvane, ne znam ja, jaslice, ali kako god, gnijezda, ne znam ja što, i tu sadim, jeli. I ta hrana zapravo se jako lako uzgoji. Tako da, ako se neko odluči ići na život u prirodu, prvo što treba očekivati je to da će se suočiti sam sa sobom, da će proći kroz jedan malo teži period integracije, jeli, osobne transformacije, integriranja toga jeli, života sa prirodom i svega toga, i da će ako ustraje, na kraju sve više i više voljeti sebe i da će živjeti jedan jednostavniji život koji će zahtijevati manje ulaganje energije da bi imali ono što nam je potrebno. Jeli. To je za ono što ja vidim kao život u prirodi. Život u gradu može biti isto takav ako imamo oko sebe prave ljude. Jeli. Znači nije nužno i ono sada samo tako i nikako drugačije da čovjek mora otići u šumu i živjeti ne znam, negdje na nekom zabačenom selu. Čovjek može to živjeti u gradu ako ima oko sebe ljude, prave ljude, ako kuže sa pravim ljudima koji znaju na ovaj način isto tako sebi posložiti život unutar grada. Jer hrana se može uzgajati, mi imamo to iskustvo, mi smo u Splitu uzgajali hranu na balkonu, jeli, kada smo živjeli ono kratko i, znači, otišli smo na žrnovnicu, u četiri ture, nanijeli smo one fine, lijepe, crne zemlje, malo uložili truda, teglili, donijeli to gore u stan, stavili na balkon, raspodijelili, žena supruga posadila moja i sve super krenulo rasti. Dakle, može se uzgajati i na balkonu, mi smo bili sami u tome. A sad kada mislim malo više obitelji, uvijek izvan grada neko ima nekakvu parcelicu, ne znam ja što, gdje se može uzgajati hrana i može se pojednostaviti, pojeftiniti život.
Jer ako malo bolje pogledamo koliko vremena i energije i novaca na kraju krajeva ulažemo u naše želuce. Jako puno, tako. I onda, uglavnom ako ne jedemo tu neku hranu koja je živa i zdrava, koju naše tijelo teško prerađuje, mi zapravo dajemo još dodatnu energiju, naše tijelo troši energiju da preradi tu hranu i da sanira štete koje zapravo te hrane činimo svome tijelu. Tako da je to jedan veoma skup život, ne samo no, financijski, nego u svim Da. u svakom smislu. I to je to, kažem, ako ste u gradu, nemate mogućnost ići na selo, se bojite, ne želite napustiti gradski život, to ne znači da vi ne možete sami sebi proizvoditi hranu. To ne znači da možete, da možete sve svoju ovisnost o sistemu ne znam ja, sa 100% na 50%, na 30% čak. Jeli? Tako je, Možete, sve je možete imati moguće. kupiti neku parcelu pa na vikende ići bavit se vrtlarstvom, E, odlazit šta više u prirodu. Postoje tisuće da. načina na koji možemo stvariti taj kontakt s prirodom i uzgajati barem neki obim hrane, ali To je naravno ne to. možemo sad sve, jel? Ali to je najzapravo bitni čin duhovnosti, a to je rad. Tu on dolazi do Da. izražaja. Za mene je to čista duhovnost. Pripremi drva za zimu, jeli, i naći načine kako to napraviti sa što manje stresa i ne znam ni ja Da. što. I pripremi hranu i vrtove i napravi kuću i ne znam ja što, Ma to je materijal da prelijep ne moram. život, da. To je život, kažu vede, Fizički život u vrlini. I to te u da, stvari, fizički težak, da. kaže, moj otac spokojni govorio, kad se onako fizički namučiš na zemlji, onda ideš spavat snom pravednika. Ali to ima u tom istinu, da. To nije lako fizički, ali ispunjujuće u svakom slučaju. Da. I ja vidim po sebi koliko to zapravo, unatoč svemu tome što na nekim drugim razinama prolazim kroz možda i najteži period svog života, ja se osjećam najjače sada, jače nego ikad. Tako da, evo, to je rezultat svega toga, svega ovo što sam pričao, svih tih nekih mog odnosa sa Bogom, jeli, i svih tih odluka koje sam donio kroz to osluškivanje njega. Nekada nisam dobro čuo, nekada sam čuo svoj vlastiti ego koji se fino preruši u glas Boga i kaže ti, jeli, to je ovako, onako, onako, pa poslušam, pa onda moram da kusam tu supu ili juhu, jeli, kasnije. Ali, u svakom slučaju, evo za kraj, ono, rekao bi, jedina sigurna stvar za koju možemo reći da je sigurna je to da je Bog u svemu, jeli, i u nama. I moja najdublja spoznaja, ona koja mi je najviše pomogla, ona koja mi je daje najveći zamah u mom životu, jeli, je to da u jednom trenutku sam shvatio cijelim svojim bićem. Ja još uvijek nisam božanstven, božansko biće, ono što mogu biti, nisam to što Bog želi da postanem, on, jeli, da kao što svaki otac želi da dijete to postane, i više toga. Ali jedno znam, iako ja nisam on, on je oduvijek ja. On je oduvijek unutar mene. On je oduvijek tu prisutan, i u svakom trenutku on zapravo šapuće. Dok smo još onako zamagljeni, možemo reći da je to glas savjesti koji nam govori. Točno mi znamo kad činimo nešto loše. To je on koji govori. Kad krenemo dublje da ga slušamo, kad se više potrudimo, možemo ući i u razgovor s njime. I to je najsigurnija stvar u ovom životu za koju možemo biti sigurni. Da čovjek može imati živi razgovor i živi odnos sa Bogom unutar sebe. Jer ako nije tako, i ako ne, onda on ne postoji za Bog. Ako nije tako. I ako ne možemo u to vjerovati, onda je to jedan nema ništa smisla. Ako ne možemo vjerovati, ako neko ko sebe smatra vjernikom ili tragateljem ili nekog traži Boga, ne može vjerovati da može imati živi odnos i živi razgovor sa Bogom unutar sebe, onda čemu sve ovo? Čemu sve te priče o Bogu? Čemu sve ove filozofije i sve ove grane duhovnosti koje imamo? Naše tijelo, to jest naše biće, je najsvetiji hram. Jeli? I ako naučimo da prema tome se odnosimo sa poštovanjem, to treba će nam godine i godine i godine da to naučimo, ali ako naučimo i ako ustrajemo i ako tražimo taj odnos sa njime, u jednom trenutku ćemo sigurno doći do toga da možemo imati taj živi odnos sa njime. A do tada on svakako opet govori. U svakom trenutku mi postavljamo pitanja. Jedina stvar u tome što mi ne vidimo odgovore.
a ne vidimo ih slučaj zbog toga što ih tražimo tamo gdje oni nisu. Jer smo tako naviknuti uvjetovani. Mi tražimo odgovore u totalno krivim mjestima. A oni nam se najčešće prokazuju kroz naše osobno djelovanje. Gdje onda kroz svoje djelovanje, to je jako teško zapravo razumjeti, tražimo odgovor nekakav o sebi, o životu i onda se nađemo u situaciji gdje nešto radimo, djelujemo na način na koji možda ne bi djelovali, na način koji donosi određene posljedice. I tu ako vidimo, ako sagledamo te posljedice, možemo naći odgovor Boga. Jer zašto? Bo zna, jedino kad nas zaboli, jedino tad ćemo brat pažnju. Da. Jedino kad se malo pecnemo, jedino tad ćemo stvarno brat pažnju. Dok je nama dobro, Bog je na čekanju. Je li? Veoma često. Hej, haj, uživaj, hedonizam, da. To je to. Evo neka ta moja poruka, ono što bi postavio, što uvijek kažem svojim tekstovima i ljudima sa kojima se susrećem i koji mi se jave, pronađi odgovor u sebi. Pokušaj stvari sa Bogom, on je tu, on čeka. Što si rekla, teško je, ali kako ide to s njime sve, najteže i najlakše. Jeli? Idemo naći najlakši put. A on je tu pred nama. Jeli? Evo, ako što god imamo u svom životu, ako nemamo ništa, imamo barem sebe, ali imamo mi puno više toga. Ako imamo obitelj, pogledamo u tu obitelj, pogledamo u ljubav, pogledamo u ono što želimo unutar te obitelji, to je Bog. Jeli, ako imamo prijatelje, prijateljstvo, ljude koji nas vole i sve, ako imamo krov nad glavom, mi smo gladni. Jeli, u svemu tome možemo pronaći njegov odraz. Tako da, u toj zahvalnosti zapravo koju krenemo loše kroz promatranje, da se rađa pravi odnos sa njime. I do tog svi možemo doći zapravo veoma jednostavno. Ako ne dozvolimo svom umu da će nam reći da, ali. Jer čim dođe to da, ali, onda ono što je najlakše u životu postaje veoma teško. Jer um je takav, on ima tu možda nas razuvjeri. To je Puno to. ti hvala. Puno ti Hvala. hvala. Hvala tebi, Ines. Ovo je stvarno bilo, ja sam ono uživala u ovom podcastu, intervju, puno sam naučila od tebe. Želim ti sve najbolje na retritu, visokom, u duhovnom životu, u životu, u prirodi, u tvom osobnom traganju za Bogom. I sigurno sam da ćemo opet neki put popričati na podcastu, jer ti imaš još puno, puno Može. tema za naše gledatelje. I lijep pozdrav cijeloj obitelji, ekipi u šumi. Eto, Hvala ti puno, također hvala ti. tebi i Dariju i površinu isto, sve najljepše, sve najbolje i svaki blagoslov u životu i eto, vidimo se opet. U Može, svakom slučaju, pozdrav, može. vidimo se. Pozdrav.